Dobar dan, lijep pozdrav svima, veleučeni rektore, profesore Tanjiću, poštovani izlagači, poštovani prorektori, pročelnici, studenti, poštovane dame i gospodo, dragi gosti i prijatelji Hrvatskog katoličkog sveučilišta, posebno želim pozdraviti i sve one koji nas slušaju putem live streaminga, video veze u dvorani 5 i putem interneta. Pozdravljam vas u ime cijele naše sveučilišne zajednice, posebno ispred Odjela za komunikologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta i iskreno se radujemo što ste se odazvali našem pozivu da danas budete s nama. Papa Franjo u svojoj poruci u povodu 50. svjetskog dana sredstava društvenih komunikacija između ostalog piše: molim da nas ova jubilejska godina življena u milosrđu učini otvorenijima za dijalog kako bismo jedni druge bolje upoznali i razumjeli. Neka ukloni svaki oblik zatvorenosti i prijezira i odagna svaki oblik nasilja i diskriminacije. Ove riječi Svetog Oca Pape Franje potakle su i nas da i mi kao sveučilišna zajednica se priključimo obilježavanju ovog dana i svim nazočnim novinarima i medijskim djelatnicima od srca čestitamo vaš dan. Vjerujemo da će današnji okrugli stol progovoriti o izazovima stavljenima u medijski prostor, o čemu će svakako biti više riječi i u izlaganjima naših sudionika okruglog stola, kao i u diskusiji koja će na kraju uslijediti zajedno s publikom, gdje ćete imati i vi prilike postaviti vaše pitanje ili dati svoj osvrt. Na početku pozivam rektora Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesora doktora Željka Tanjića, da nam se obrati. Hvala lijepa kolegi Kruni, poštovani sudionici večerašnjeg skupa, poštovani izlagači, poštovani prorektori, pročelnici, studenti, dame i gospodo, dragi prijatelji Hrvatskog katoličkog sveučilišta, vi ovdje u ovoj dvorani, u dvorani broj 5 i oni koji nas pratite putem interneta, sve vas srdačno pozdravljam ovdje okupljene i hvala vam lijepo što ste se odazvali na ovaj naš poziv. Ja koristim odmah prigodu da svim medijskim djelatnicima čestitam njihov dan. Znam koliko je vaša zadaća odgovorna i važna, teška i izazovna, ali ja sam siguran da uz sve poteškoće ima puno radosti i spremnosti na traženje i služenje istini. Drago nam je da se naše sveučilište ovim okruglim stolom komunikacije i milosrđe izazov za hrvatski medijski prostor priključuje upravo tom ove godine 50. svjetskom danu. Zahvaljujem našem odjelu za komunikologiju, predvođenom izvanrednim profesorom doktorom Jerkom Valkovićem i suradnicima na inicijativi i organizaciji ovoga okruglog stola. Moram reći da je ovo za mene kao rektora isto tako posebna radost, jer je ovo prvi, rekao bih, javni skup u organizaciji našeg odjela za komunikologiju koji je počeo sa radom prošle godine i drago mi je da su ovdje i naši studenti sa svojim profesorima i nadam se da je ovo samo jedan od nizu skupova inicijativa koje će u budućnosti naš sada mali odjel, ali živi, organizirati i da će on tako rasti. Zahvaljujem svima vama koji ste se odazvali, dragi izlagači, na ovaj današnji susret, vama novinarima, profesorima, komunikolozima, i time obogaćujete našu sveučilišnu zajednicu. I želim, evo, da svi odemo s ovog susreta obogaćeni iskustvima, razgovorima, diskusijama, možda i kroz različite stavove i neslaganja, ali spoznajući puno toga novoga. Hvala vam lijepa. Pozivam sada pročelnika Odjela za komunikologiju, izvanrednog profesora doktora Jerka Valkovića, da nam uputi svoju uvodnu riječ i osvrne se na poruku Pape Franje uz 50. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija. Profesore, izvolite. Ponajprije, htio bih se pridružiti ovdje već izrečenim pozdravima
te na osobit način svim medijskim djelatnicima čestitati ovaj svjetski dan sredstava društvenih komunikacija. Prigoda koja nas je potakla na organizaciju ovoga skupa je 50. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija. Ovo je, treba na početku odmah spomenuti, jedini svjetski dan koji je ustanovio Drugi Vatikanski sabor, a u Hrvatskoj se slavi na 7. vazbenu nedelju. Svake godine Papa tim povodom uputi prigodnu poruku. Vjerujem da bi analiza tih poruka, naravno uz sve ostale crkvene dokumente koji su posvećeni medijima, mogla poslužiti kao jedno izvanredno sredstvo za praćenje razvoja crkvenog nauka, odnosno otvaranja crkve prema medijima. A riječ je doista o značajnom prijeđenom putu. Samo ću ovdje kratko spomenuti kako je Papa Pavao VI. U svojoj prvoj poruci 1967. godine govorio o medijima koji su, citiram, posrednici između istine i javnosti. Dakle, mediji su se gledali i doživljavali kao instrumenti, kao sredstva za prenošenje istine. Posljednji pape u središte stavljaju sudjelovanje u komunikacijskom prostoru i pozivaju na odlučan ulazak u taj forum, kako će više puta spominjati papa Benedikt, odnosno njegov prečasnik papa Ivan Pavao II. Pred nama je dakle 50 poruka, gotovo bi mogli reći jedan mali svojevrsni jubilej. Poruke papa našoj široj javnosti zapravo i nisu toliko poznate. Mogu spomenuti da su prevedene tek od one od 94. pa na ovamo. O njima se pisalo samo prigodno, a možda najcjelovitiju analizu tih poruka na hrvatskom jeziku nalazimo i u prvom doktoratu koji je o evangelizaciji crkve i medijima napisao dr. Jure Strujić prošle godine na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Ovogodišnju poruku papa je naslovio Komunikacija i milosrđe, plodni susret. Vjerujem da izabrani naslov, odnosno tema, ne iznenađuje, imajući u vidu da se nalazimo u godini, odnosno u jubileju milosrđa, u kojoj je čitava crkva pozvana razmatrati i živjeti milosrđe. Ono što može izgledati pomalo neobično je poziv na promišljanje o milosrđu i njegova aktualizacija ne samo na osobnoj razini, već i u područjima javnosti, konkretno unutar medijskog prostora. Pred više od 50 godina koncertski dokument Gaudium et Spes jasno kaže da u današnje vrijeme nije dostatno živjeti individualističku etiku, te poziva vjernike na preuzimanje odgovornosti i u društvenom životu. A Walter Kasper, promišljajući o kulturi milosrđa u svom dijelu Milosrđe, kaže da se crkva ne može ograničiti sa svojom porukom milosrđa samo na osobnu, individualnu razinu ili pak na unutar crkveno područje. Medijski prostor kao mjesto susreta, dijaloga i razmjene česta je tema koju susrećemo i kod prečasnika pape Franje. Može li internet promicati kulturu dijaloga, sudjelovanja, solidarnosti i pomirenja bez kojeg se mir ne može razvijati? Pita se Ivan Pavao II. 2002. godine. Koju godinu kasnije, 2008. papa Benedikt ističe važnost društvenih mreža i kaže, citiram, bez njihova doprinosa doista bi bilo teško podupirati i poboljšati razumijevanje među narodima, pružiti univerzalnu širinu dijalozima o miru. A posebno će odjeknuti njegov poziv na ostvarenje dijakonije kulture i to u vidu promicanja dijaloga i razmjene među kulturama. Papa Franjo na početku ovogodišnje poruke kaže, citiram, komunikacija ima moć graditi mostove, potpomagati susrete i uključivanje, obogaćujući tako društvo. I onda nastavlja ukazujući na moć same riječi. Riječi mogu podići mostove, mogu ljudima, obiteljima, društvenim skupinama i narodima. I to kako u fizičkom, tako i u digitalnom okruženju. Zato neka naše riječi i djela budu takvi da nam pomažu izaći iz začaranih krugova osuđivanja i osvete koji dalje zarobljavaju pojedince i narode i koji dovode do toga da se ljudi služe porukama mržnje. Završen citat. Doživljavamo osobito danas aktualnim spomenute poticaje upravo za promišljanje o hrvatskom medijskom prostoru sa svim onime što stvara razdore, što otežava susrete, ali isto tako i znakovima nade koji, vjerujemo, otvaraju perspektive. Mislim da je nužno u ovom trenutku suočiti se i s nekim konkretnim pitanjima. Hrvatski medijski prostor, je li to mjesto susreta
ili izvor sukoba. U oblikovanju kulture susreta, kakav doprinos mogu dati i daju vjerski mediji? Začarane krugove osuđivanja i osvete, kako kaže Papa u poruci, potenciraju i proizvoljna tumačenja satire ili jednostranog etiketiranja govorom mržnje i nasilja, koje često nalazimo i u virtualnim prostorima. Što je zapravo satira i kako govoriti, kako gledati na govor mržnje? A i sami mediji, jesu li u potpunosti prepušteni raljama čitanosti, gledanosti, profita? Kada je pak riječ o njihovu odnosu prema ideologijama, jesu li više žrtve ili protagonisti ideologija? Gotovo kao preduvjet autentične komunikacije, za koju usput rečeno Papa koristi pojam bliskost, spominje se sposobnost osluškivanja drugoga, što onda znači i sposobnost sudjelovanja u pitanjima i sumnjama, jednostavno rečeno znati ići s nekim rame uz rame. Je li naše društvo spremno? Je li ono sazrijelo za takvo osluškivanje? Vjerujem da ste primijetili da su sva ova postavljena pitanja zapravo teme i naslovi izlaganja sudionika ovoga susreta. Organizacijama ovog okruglog stola Hrvatsko katoličko sveučilište i konkretno Odjel za komunikologiju želi se uključiti i želi dati svoj doprinos u promišljanju naše javnosti i našega medijskog prostora. Razvijanje dijaloga unutar društva i poticanje interkulturalnog dijaloga jedna je od posebnih zadaća koja stoji pred ovim, možemo doista reći, mladim odjelom Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Danas će nam u tome svojim promišljanjima pomoći sudionici ovoga okruglog stola. Ne mogu ne spomenuti njihovu spremnost kojom su se odazvali. Doista, već kod prvog razgovora svi su prihvatili biti sudionicima ove rasprave. Na toj otvorenosti doista vam od srca želim zahvaliti. Hvala vam lijepa. Budući da će kolega Novak prije svakog izlaganja najaviti sudionike, ja ih stoga neću u ovom trenutku poimenice posebno predstavljati. I na koncu zahvaljujem svima vama koji ste ovamo došli i koji svojom nazočnošću, svojim interesom i na koncu, nadam se, svojim pitanjima, komentarima i sudjelovanjem u diskusiji, postajete dionici promišljanja i zauzimanja u oblikovanju komunikacije i izgradnji društva koje će biti ukorijenjeno u milosrđu. Hvala lijepa. Zahvaljujem pročelniku Valkoviću koji nas je uveo u ovaj današnji okrugli stol koji, evo, započinjemo s našim izlaganjima. Tema ovog okruglog stola, kao što vam je poznato, je komunikacija i milosrđe. Zamislili smo ovaj današnji okrugli stol kao niz 10-minutnih izlaganja u dva bloka između kojih ćemo imati kratku pauzu. Nakon zadnjeg izlaganja uslijedit će diskusija s publikom. Ljubazno molim izlagače da izlaganja traju najviše 10 minuta. Kako bi nam što više vremena ostalo za diskusiju, vjerujem da ćemo to uspjeti, iako svaka tema koju pojedini od izlagača bude iznosio, može biti izložena puno šire, puno opširnije, ali evo ovim nekako govorom daćemo poticaj, vjerujem, za kasniju plodnu diskusiju. Najprije će nam govoriti Ivana Petrović, urednica vanjske politike na Novoj TV. Tema njezinog izlaganja je hrvatski medijski prostor, je li on mjesto susreta ili izvor sukoba. Izvolite. Dobar dan svima. Ja sam moje izlaganje pripremila čisto vukući stvari iz mog neposrednog iskustva, odnosno iz mog svakodnevnog posla, tako da u mom izlaganju nema nikakvih znanstvenih ili bilo kakvih drugih pretenzija. Dakle, otprilike sam pripremila ono što vidim, ono što percipiram, za što imam argumente i oko s čime se na određen način susrećem gotovo svakoga dana. Naslov moje teme zapravo sugerira istu stvar, koja nema opreke ili, jer da bi se sukobilo s nekim, mora ga se i susresti.
i sukob je dakle nekakav susret. Problem je kod hrvatskih medija što se u njima premalo organiziraju relevantni susreti sudionika političke, društvene pa čak i kulturne scene. To znači da ih nismo dobro odgojili, da im imperativno nismo predočili da smo mi ti koji približuju javnosti. U državnim medijima ukorijenjena je jedna loša stvar, da novinarske uredničke funkcije zaviste od, pod navodnike, milosti vladajućih, odnosno pobjednika na izborima, umjesto o sustavu kompetencija, točnije meritokraciji. Tako nešto viđamo već godinama. Žao mi je što danas na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, kako čujem, nisu došli i drugi protagonisti, odnosno odbili su doći drugi protagonisti hrvatske medijske scene, i to stoga jer je ovo sveučilište doista poznato kao mjesto dijaloga. Dakle, na ovom sveučilištu je, koliko je meni poznato, najprije započet dijalog između katolika, ateista, odnosno između svih relevantnih društvenih skupina, i to je, i taj jedan ciklus je prošao vrlo zapaženo i vrlo uspješno. Tako da mi je žao i moram reći da to isto ponešto govori o hrvatskoj medijskoj sceni. Ima više primjera izostanka susreta. Primjerice, iza nas su parlamentarni izbori, a da se čelnici političkih stranaka nisu susreli. A tek je dojam da su se sukobljavali, ali nisu se sukobljavali. Debata je izostala, ni sukoba, ni susreta. Nedolazak na poziv na TV debatu nigdje, osim koliko znam na mojoj televiziji, nije kandidatima koji su to odbili i odbili doći, nije izrečena javna kritika. A znate zašto odbijaju? Zato jer novinare dijele na poželjne i nepoželjne, na svoje i njihove. Što je novinar na pošten način kritičniji, toga što više nastoje zaobići, jednako tako i sa medijem. Najviše vole medije koji su pod njihovom kontrolom. Nije li to manipulacija? Po meni je. Hrvatska je postala zemlja dojmova, ne zemlja činjenica, i pretvara se u zemlju loših dojmova. Sa žalošću moram reći da nam je država percipirana prije svega među našim zapadnim partnerima nikad lošije od uspostave neovisnosti. Jesmo li tome doprinijeli mi mediji? Jesmo, jer smo svih ovih godina, dobar dio nas, osluškivao politiku i propustili smo demokratski opismenjavati narod. Propustila je to i svaka vlada od završetka rata. Propustila je to i crkva, točnije strukture naše mjesne crkve, uporno njegujući stereotip da su vjernici samo na takozvanoj desnici, koja je epistemološki u svakom drugom smislu postaje sve manje simpatična, osobito među mladima, među kojima je mnogo vjernika. Takozvano je govorim zato jer mi nemamo svoj politički sustav koji bi, kako bi u demokraciji to trebalo biti, izrastao iz društva. Naš politički sustav, i zato ima mnogo argumenata, preoblikovan je iz prethodnog totalitarnog i podijeljen je u dvije frakcije. Ja i ponekad i javno, kroz svoje komentare, znam ironično nazvat lijeva i desna frakcija Saveza komunista. I gledam ga svaki dan izbliza, imam kroz svoj posao prigodu komparirat ga također gledajući izbliza sa političkim sustavima zemalja duge demokracije. Zasad, dok u nas traje ovaj predug proces tranzicije i dok se ne završi, ja nemam nikakvih iluzija prema našem političkom sustavu i njegovoj kvaliteti i čudim se svima koji ga imaju. Papina doktrinalna nota, naputak za katolike u politici, radi bitnu distinkciju, dijeleći vjeru od političkog uvjerenja, i govori otprilike da je u demokraciji poželjno da katolika ima što više u svim političkim opcijama, ali do nas to još ne dopire. Jednom, kad sam to spomenula jednom takozvanom velikom vjerniku, političaru desnice, po pogledu sam zaključila da on za tu notu, za taj dokument nikad u svom životu nije čuo. Kada govorimo o povremenim debatama u javnom prostoru, koje nisu edukacija i preventiva, već se ad hoc organiziraju zbog posljedica koje su nastupile na temu konkretno crkve, uočavam da govornici često ne razumiju da je crkva odvojena od države, ali da je neodvojiv dio društva za čije funkcioniranje ispravno, demokratsko, pluralno, a tako društvo pretpostavljam želimo svi, jednim dijelom i odgovara. Ono što me uvijek na neki način užasava je profil ljudi koji o tome raspravljaju. Uglavnom su to, rekao bi pokojni Mardešić, politički katolici i ideološki ateisti. Zajedničko je jednima i drugima da su jednako neuki, pa to često doista zvuči kao bezdan koji doziva bezdan. I što je najgore, sustavno dezinformira javnost. Tako da u medijima se zapravo sustavno događa jedan jedini susret. A to je susret novinara i političara, te novinara i relevantnih predstavnika društva. Tako da se susreti zapravo događaju posredno. Pritom je
Pritom je mnogo toga na novinaru i mnogo toga ovisi o njegovoj kvaliteti, umješnosti, analitičnosti i ugledu. Pritom nije nevažno otkud je novinar došao i kako se dosad profesionalno formirao. Kao što postoji ratni put, tako i postoji novinarski put i razvoj novinara i medija. Novinarski, ljudski i profesionalni personaliti stoga je jako važan da bi se dobila realna, a ne lažirana slika. U tom smislu, u smislu vjerodostojnosti koju ja najviše rabim kada je novinarska profesija u pitanju, u našem medijskom, baš kao i političkom i društvenom prostoru je previše holograma, rekli bi kolokvijalno previše lažnjaka. Kako smo propustili demokratski obrazovat narod, ljudi vole geta, geta vole i naši političari, a jedan, i čak jedan dio utjecajnog klera. Oni vole naše i njihove novinare. Naslađuju se klevetama, upućenima na račun svojih ideoloških neistomišljenika, ne poštuju institucije države. Te tenzije, koje se kao po nekoj tajnoj zapovjedi njeguju, rezultiraju primjerice zviždanjem Predsjednice Republike i unošenjem u lice na jučerašnjem skupu, ili a priori napadom na svakoga tko dovodi u pitanje primjerice obrazovanja Janice Kostelić za mjesto pomoćnice ministra za sport, jer Janica je domoljub i poštena i cijeli svijet je čuo za nju. I svi negiraju jedno logično pitanje, ako formalno obrazovanje nije potrebno, kako će ona regulirati pravilnike, zakone i tako dalje. Logično je da neće, ali je pitanje tko će regulirati umjesto nje, čiji će ljudi donositi gotove stvari na popis. Korijen grijeha i neuspjeha je uvijek onda kad netko ne radi svoj posao, što je i vrlo dobro opisao u svojoj knjizi profesor Fra Vučković sa Splitske bogoslovije. Jednako tako kao primjer mogu navesti i etiketiranje biskupa Uzinića, nakon što je posve u skladu s dokumentima crkvene vlasti zabranio da se u crkvenim prostorima promoviraju politički pamfleti koji kleveću druge ljude, među kojima i tadašnje obnašatelje državne od naroda izabrane vlasti. I ja sam ga u tome javno podržala. Dakle, pošto u hrvatskom medijskom javnom prostoru kronično nedostaje kulture susretanja i raspravljanja, to se prelilo u jednu drugu sferu koja se zove društvene mreže. Na društvenim mrežama vidimo vrlo često u 90% samo isključivost. Gotovo da bi se moglo reći da je kronično nesusretanje izvor tolikih sukoba. Sukob se rađa iz sjene i sukob rezultira govorom mržnje. Jučer sam gledala reakcije na Facebooku na jednu kolegicu s jedne televizije koja na toj televiziji ima problema. 183 reakcije su bile u ovom stilu. Ona je žena monstrum, komunjara, jugoslavenka, pljuvala je sve hrvatske svetinje. Odlazi monstrume, ti nisi naša, ti si jugoslavenka, Bog i Hrvati i takve slične stvari. Mislim da se netko doista u Hrvatskoj mora ozbiljno početi baviti tim prostorom koji je svima dostupan i koji je po meni jedan ogroman, možda i najveći karcinom u hrvatskog društva. To što se tamo može pročitati, to je nešto prestrašno. A ti ljudi to pišu zato jer su oni to negdje pročitali. Jer je njima to netko rekao. Ljudi se na tim istim društvenim mrežama koji su, ponavljam, svima dostupni u cijelom svijetu, taj virtualni prostor, etiketiraju sa nepodnošljivom lakoćom. Iznose se činjenice iz njihovih profesionalnih, privatnih života. Kvalificiraju se, vrijeđaju se i po meni društvene mreže ovoga trenutka predstavljaju ono, jedan ogroman problem u Republici Hrvatskoj. Što se tiče medijskih sustava, svaki medijski sustav ovisi o zakonodavstvu, strukovnoj snazi novinara, medijskim slobodama, ali i o autonomiji u odnosu na pritiske iz političkog i gospodarskog sustava. Na hrvatskom medijskom sustavu treba upisati i pritiske koji dolaze iz određenih parastruktura, što kod mnogih medijskih djelatnika, prije svega novinara, odgovorno vam tvrdim, izaziva strah. To, nažalost, ne mjere nikakve studije na domaćoj i međunarodnoj razini. I na kraju, da više ne dužim, ja bih se osvrnula na jednu riječ koja je nama potrebna i u političkom, i društvenom, i u medijskom prostoru, a to je riječ elita. Elita koja je doista nužna hrvatskom medijskom prostoru.
I kao što postoji tvrdnja da bi katolici trebali postati elita, tomu bi trebali težiti i medijski djelatnici, odnosno mi koji smo katolici, praktični katolici i radimo u svjetovnim medijima i koji su u vjeru ne živimo samo da bi održali nekakav sakramentalni okvir ili narodni ili tradicijski običaj, već i nastojimo živjeti ponešto i intelektualno. Potreban je taj medijski elitizam, ali sa jednom naznakom. On se ne može nametnuti, on se mora zaslužiti. A put do njega je uvijek i samo istina. Hvala. Zahvaljujem na ovom izlaganju i odmah najavljujem monsignora Ivana Miklenića, glavnog urednika i vršitelja dužnosti, direktora Glasa Koncila. On će nam progovoriti na temu vjerski mediji, doprinos izgradnji kulturi susreta. Monsignore, izvolite. Hvala lijepa. Sve vas srdačno pozdravljam. I reći ću odmah da ću govoriti o ponudi ili pokušati pokazati malo što nude, ja bih ipak rekao, crkveni mediji, jer kad je riječ o vjerskim medijima, onda je to vrlo široko, to bi se odnosilo na, bez obzira na koju konfesiju. A ovo što bih ja želio progovoriti je samo na temelju onoga što nude svojim čitateljima, slušateljima Glas Koncila, Kana i Hrvatski katolički radio. Kultura susreta predstavlja zapravo stvaranje prostora u kojemu bi se ostvarivalo uvažavanje drugih kakvi jesu, davanje pozornosti drugačijima, dobrohotan odnos prema drugačijima, davanje prostora malenima i marginaliziranima. I crkveni mediji, osobito ovi tri medija koja sam spomenuo, pokušavaju evo ponuditi svoj doprinos upravo na tom planu na dva načina. Jedan je indirektan, a drugi je direktan. Direktan doprinos je ili ponuda je najprije svi oni sadržaji koji pomažu u formiranju katolika, suvremenih katolika, formiranju onih Isusovih učenika koji su sposobni nositi se sa izazovima ovoga sadašnjega povijesnog časa. Naime, i za bilo koji susret uvijek su potrebna najmanje dvije osobe, dva subjekta. Pa ako govorimo mi kao iz crkvenih medija, onda je strašno važno da crkveni ljudi, odnosno članovi crkve, budu upravo to formirani u duhu crkvenog nauka, u duhu crkvenih pogleda. I bezbroj je sadržaja u ova tri medija koji tome služe, koji su ponuda. Drugo, kako indirektno don želi naši mediji doprinositi kulturi susreta je tumačenjem i poticanjem dijaloga. Evo, mi smo još uvijek u situaciji kad je dosta ljudi neupućeno u osnove elemente i preduvjete za eventualni stvarni dijalog. Crkveni mediji se time bave i pokušavaju uvijek iznova, nekad i ponavljajući se, pokušavaju to osvjetljavati. Isto tako koriste različite prilike za poticanje toga dijaloga. Brojna poticanja dolaze iz crkvenih medija za stvarnu demokratizaciju hrvatskog društva, za stvarno oslobađanje hrvatskog društva, jer
i za pravi susret i uopće osnovni preduvjet da bi se mogao dogoditi nekakav dijalog je sloboda. Samo slobodni ljudi mogu stupiti u dijalog. Samo slobodni ljudi mogu ostvarivati stvarne susrete. Oni koji su na vezi, koji su pod nečijom kontrolom, ne mogu. Jer su, ne mogu biti iskreni, ne mogu pokazati tko su, što su, nego moraju izvršavati nekakve zadaće. I zato je, evo, ponude koje crkveni mediji u tom smislu pružaju, mislim da su vrlo dragocjene. Nadalje, neposredno, odnosno posredno, crkveni mediji pomažu i iznošenjem primjera uzajamnog prihvaćanja i uvažavanja različitih. Evo, ako svedemo samo na pitanje ekumenskih odnosa ili odnosa među religijama, onda u ova tri medija jako puno prostora dano različitim oblicima susretanja i razvijanja suradnje, otkrivanja pozicija koje zauzimaju pojedini sudionici toga ekumenskog ili interkonfesionalnog dijaloga. Također, posebno je bitna činjenica da crkveni mediji ostvaruju načelo da se nikad ne ozloglašava osobe, da ih se nikada ne etiketira. To je silno važno. To je ponajprije za crkvene medije dužnost, jer evo, svi vjernici znaju da tko ogovara da je to grijeh, da se zato treba ispovijediti i kajati. Zato crkveni mediji nikada, nikada ne smiju i ne mogu nikoga etiketirati niti nikoga ocrnjivati. Isto tako, crkveni mediji mogu i dotiču se i prakticiraju kritiku, ali na određeni čin, na određeni naum, određeno stanje ili određenu javnu izjavu, a nikada ne na osobu. Također, neizravno kao ponudu da bi se mogla ostvariti doprinos kulturi susreta, crkveni mediji ostvaruju i težnjom cjelovitoj istini, pa zato pokatkad osjećaju potrebu razotkriti neistine, razotkriti pojedine konstrukcije koje se nažalost događaju u drugim medijima, ne samo kad se radi o pitanjima crkve ili nekih crkvenih osoba ili pojava u crkvi, nego i važnih društvenih pojava. Isto tako, neizravno crkveni mediji ponudu za izgradnju kulture susreta pružaju svojim zauzimanjem za opće dobro, za i to svih ljudskih zajednica, napose za dobro obitelji, za dobro neformalnih zajednica, za dobro nacionalnih zajednica, za dobro čovječanstva. Drugi način na koji crkveni mediji pokušavaju dati doprinos izgradnji kulture susreta je izravan, a to je ugošćavanjem pripadnika, na primjer, drugih vjerskih zajednica. Evo, Glas Koncila je imao više intervjua sa osobama koje su pripadnici drugih vjerskih zajednica ili konfesija, ili Katolički radio ima rubriku Snaga dijaloga 2 puta mjesečno, u kojoj se upravo ugošćuju pravoslavni, protestanti, židovi, muslimani, dakle predstavnici drugih kršćanskih ili drugih religijskih zajednica. Također, izravno daje ponudu crkveni tisak, odnosno ova tri medija, promicanjem zajedničkih projekata ili stajališta Katoličke crkve i drugih vjerskih zajednica. Evo, znate da se je dogodilo kod nas da su u prijepornim trenucima, kad su dovođene u pitanje osnovne neke vrednote, da se
dogodila zajednička izjava pod naslovom Ljudski život je Božji dar. Bila je to 2003. godine kad su predstavnici svih relevantnih ili većih vjerskih zajednica zajedno s Katoličkom crkvom osjetili potrebu istaknuti upravo tu dimenziju i dati svoj prilog da se i na društvenoj razini pokuša zaštititi ljudski život. Zatim izjava vjerskih zajednica uz donošenje zakona o suzbijanju diskriminacija, također zajednička izjava. Ili zajednička izjava vjerskih predstavnika o obitelji 2011. ili poziv da se izađe na referendum i osigura ustavna zaštita braka 2013. kad je bio riječ o onom referendumu kojega je inicirala udruga U ime obitelji. Također, zajednička briga kršćanskih crkava za suvremeni svijet kroz stavove, izgradnja stavova i oblikovanja stavova prema ekološkim pitanjima. Nadalje, izravno vjerski mediji svojim prilozima nude podupiranje nacionalnih humanitarnih projekata, posebno kad se dogode velike tragedije kao što su poplave, kao su potresi, bilo u našoj zemlji, bilo u svijetu. Nadalje, davanjem prostora rubnim članovima društva. Mislim da je to osobito specifično za naše medije, za sva ova tri medija, pa je tako se u društvu daje prostor malim ljudima. Naprimjer, u Glasu koncila se u jednoj godini samo oglasi kroz reportaže gdje bude 15 ljudi sa slikom i izjavom oko 600 ljudi. Također u rubrici Vjernici, laici i aktivni u crkvi ili u rubrici Drugačiji su među nama, naprimjer u Glasu koncila imate uvijek jednu osobu sa hendikepom, osobu sa invaliditetom. Svraćamo pozornost na te ljude koji su doista vrlo često marginalizirani u društvu. Isto tako imamo rubriku Put u slobodu u kojoj dajemo da progovore svoje svjedočanstvo i iznose osobe koje su dotaknule dno života, koje su prošle pakao ovisnosti i uspjele se iz toga izdići. Također, pitanje izbjeglica. Evo, Glas koncila apsolutno prenosi sva papina stajališta, stajališta naše crkve, a evo, još prije nego što je izbila ova kriza, imali smo veliki članak kako kršćani trebaju odgovoriti na imigracijsku krizu. Granice ne smiju biti važnije od života i dostojanstva ljudi. Ili, na primjer, na Hrvatskom katoličkom radiju, tim je povodom pokrenuta emisija Na putu nade, jedanput mjesečno specijalizirana emisija o migrantima koja se provodi i ostvaruje u suradnji sa Isusovačkom službom za izbjeglice. Također, otvaranjem važnih tema koje drugi mediji prešućuju, marginaliziraju ili tretiraju pristrano u interesu povlaštenih osoba ili skupina. Evo, sve su to što nude crkveni mediji ili ova tri crkvena medija ponude. Puno je teže reći koliko te ponude ilaze na prihvaćanje, ali da su one sve zdrave, dobronamjerne, da su one zdravo sjeme, apsolutno je sigurno. Zato bih se usudio zaključiti da ova tri medija daju obilje građe, ponavljam, kao ponudu za izgradnju kulture susreta u hrvatskom društvu. Hvala. Zahvaljujem monsignoru Mikleniću, a sada će nam progovoriti docent dr. Ivica Šola s odjela za komunikologiju Sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku. On će nam izlagati na temu Satira nije satara. Izvolite. Kada je izveden teroristički čin na redakciju lista Charlie Hebdo, onda je Brikner rekao jednu rečenicu: dosta je ovoga, moramo ponovno početi čitati Aristofana. Aristofan je prvi satiričar, je li? Četiri su objekta satire od Aristofana do danas primarna. Tamo gdje je moć i tamo gdje je tabu.
dakle politika i religija kao primarne odrednice, tamo gdje je moć i tamo gdje je tabu. Smrt, i ako smijem reći na katoličkom sveučilištu, seks, tamo gdje je tabu. Dakle, kada je to Bruckner rekao, onda je htio reći, i Aristofan se bavio kritikom religije, kritikom bogova, veoma žestoko, ali ovo što radi Charlie Hebdo, ne samo sa islamom, to više nije satira, to je satara. Razlika između satire i satare, pokušat ću, malo da glumim profesora, objasniti najprije teorijski. Prema Helmutu Plessneru, humor, odnosno satira je vrsta humora, ali bitno mjesto događanja humora je tijelo, a bitno mjesto za događanje satire je ideja. Za humor je dovoljno imati tijelo, hodate s tortom i potaknete se. To je ona Freudova teorija olakšanja, je li na jedno smijeh, ili Bergsonova teorija inkongruencije, dogodilo se nešto iznenadno, kao kad naš premijer kaže pozdrav svim hrvatskim građevinama, dakle, Đakovačkoj katedrali, sve pozdravio. Dakle. To je humor, evo, tu se dogodi tijelo. Ali zašto se dogodio Charlie Hebdo, zašto nam se događa, ja ću govoriti ovdje imenima i prezimenima, kolegica je bila veoma oprezna, ja sam isto satiričar, pa onda imam pravo pokušati biti satiričan. Dakle, zašto treba čitati Aristofana i zašto ja Antu Tomića ne smatram satiričarem? Zašto mnoge dečke na indeksu ne smatram satiričarima, nego ljudima koji imaju sataru? Zašto nema u Hrvatskoj satire? Satira ne počiva kao humor na tijelu, nego na jasnoj ideji. Duh Evrope izrasta iz duha satire. Bez satire ne bi bilo Evrope. Aristofan je imao jasnu ideju kada je kritizirao Kleonta. Nije bio za rat, za njegovu imperijalnu politiku. I on sa te pozicije kritizira moć, da bi je malo unizio i da bi uz pomoć satire prosječnom čovjeku u teatru, koji je mjesto katarze, objasnio Atenjani, nemojte ići u rat. Izginućete, od toga nema ništa osim Kleontove koristi. Ljudi se smiju i to su shvatili. I smijavo je i same Atenjane, te koji su ga gledali, i njihovu stalnu težnju ka parničanu. Stalno su se tužili. Zato ja kažem da su naši Zagorci potomci starih Atenjana, ne? Treba ponovno čitati Aristofana. Aristofan ima jasnu ideju mira, ima jasnu ideju religije, ima jasnu ideju dobroga društva. Kada kažem da je Evropa izrasla i duha satire, onda mislim na Erazma Rotterdamskog, jer on ima jasnu ideju, ideju tolerancije, ideju ljudskih prava, i on piše pohvalu ludosti. Je li to koga vrijeđalo? Ne. Ta satira je izgradila Evropu. Pogledamo Voltera, ima jasnu ideju, piše Kandida. Je li to koga uvrijedilo? Možda pokojek tamo dok onog popane. Ali Kandid je zapravo dijelo u kojem je uz pomoć satire moć snižena, odnosno stavljena na pravu mjeru. Na kraju krajeva, što je prvi evropski roman? Što je Don Quixote? Pa to je satira. To je satira gdje se događa promjena svijeta. Nestaje jedna apsolutna istina kojom dominira crkva, nastaje pojam individuma, imate jednog viteza koji tu djeluje totalno smiješno. To je sasvim novi svijet, kakav vitez, ne? Ko kad mi ovdje u Hrvatskoj zazivamo neke slavne prošlosti koje više nema. To su Don Quixote hrvatski na desnici, a Boga mi na ljevici, ne? Loša satira počiva, dobra satira počiva na ideji. A zašto je kod nas loša satira? Jer počiva na ideologiji. Koja je razlika između ideje i ideologije? Prema Parisonu, ideje izgrađuju, ideologije razaraju. Ideje otvaraju, ideologije zatvaraju. Ideje spajaju ljude, ideologije dijele ljude. Imate lijevog satiričara kojeg sam spomenuo. On se stalno smije popovima i vlajima. Red popova, red vlaja i eto ti veselja. Eto, ukratko. To je satara. Tu se ne ide izgrađivati, nemaš jasnu ideju Hrvatske, nego ideš naprosto satarom na ljude. Ideš satarom na čovjeka. To nije satira jer ona izvire iz ideologije. To je ideologija drugim sredstvima, umotana u estetiku. Nekad se to radilo pendrekom, danas smiješ pendrekom, sada smiješ riječju i samo dođeš na sud i kažeš ja sam se šalio. Sveti Leopold, 2 kile govedine. Meni jednako smeta kada Ante Tomić napiše da se Ivan Tepeš treba obalačiti u Bambiju, ne? U Cicibanu, ne? Ili metar žile. Jednako mi tako smeta kada Ivan Tepeš nosi sliku Mirjane Rakić sa partizanskom kapom i mitraljezom. Ajde, još bi mi oprostio partizansku kapu, ali mitraljez, ne, mislim,
Dakle, i na jednoj i na drugoj nema ideja, ima samo ideologija. I to što se u Hrvatskoj zove satira, to je zapravo pokazatelj oskudnosti duha, oskudnosti ideje. Koji je narod bogat duhom? Česi. Pogledajte humor. Povijest stranke, sam naslov Hašefu, povijest stranke umjerenog napretka u granicama zakona. A pogledajte, genijalno, sam naslov, ne moraš čitati roman, jeli? Ne moraš čitati roman uopće. A pogledajte kod nas kada se piše o politici, pa to se vriježa. Zadnji roman Ivane Bodrožić vriježa političare. To nije ni satira, to je satara. Zašto? Veliki Europljani su Europu izgradili tako da su uz pomoć satire, moć, političku, religijsku, stavljali na njenu mjeru. Tabue razotkrivali, seks, sjetimo se Rablea, jeli? Kada onog čednog fratra ismijava, a gleda žensku, ne, vidio sise, i moli se svetom Anti, umjesto da se moli njoj, da bude milosrdna, jer to je godina milosrđa, jel? I tako. Idem ka zaključku. U Hrvatskoj imamo problem Facebook, kaže Ivana. Imamo problem govora mržnje. Sve je to posljedica društva koje nema ideja, koje imao Erazmo, koje imao Isus kao veliki satiričar. Ko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. To je satira. Nije točno da u Bibliji nema duhovitosti, ali Isus nije nikog uvrijedio. Zašto? Jer imao jasnu ideju čovjeka, jasnu ideju Boga. Budući da su prečasnici malo pretjerali, ja bih mogao pričati o 100 godina, za kraj ću reći samo još jednu drugu stvar, dakle, a to je fenomen politike, političke satire. Politička satira je danas nemoguća. Zašto? Zato što su sami političari postali satiričari. Budući da imam 10 minuta, sad nabacujem, mogu poslije razviti ideju. Pogledajmo bivšeg predsjednika Mesića. On je satiričar. A novinari koji ga prate su političari. Onda oni to politički objasne šta on htio reći. Što je Berlusconi satiričar? Što je prepucavanje Obame i Trumpa trenutno? Ovo što je ovaj Trumpa nazvao za te njegove manekenke, je li to? To je satira. Kako mu je odgovorio satirom? Dakle, imamo pirandelovsku situaciju. Sabor, kako komuniciraju? Satirom, doskočicama, majke ti. Ali opet s pozicija ideologije. Zato se to nikome ne sviđa, pa onda imate mudraca i madraca. Seksizam, jer je tu ideologija. Eto, zaključit ću. Erazmo je bio veliki satiričar, jer imao jasnu ideju, a ne ideologiju. Rabelais bio veliki satiričar, imao je jasnu ideju, ne ideologiju. Kundera je veliki satiričar, jer imao jasnu ideju, a ne ideologiju. Isus je bio izvrstan satiričar, jer imao jasnu ideju, a ne ideologiju. I na kraju krajeva, najveći hrvatski satiričar u Hrvatskoj zove se Miro Gavran, o kojem niko ne govori. 38 jezika je preveden, nikog ne vrijeđa, jer Miro Gavran, ne piše mu ni Jagan Pogačnik recenzije, nema nikoga, ali ima jedini živući književnik koji ima, književnik koji ima svoj teatar, jeli, u Slovačkoj. On je Česima humor prodao. To je ko da Srbima prodate laž. Hvala lijepa. Hvala lijepa docentu Šoli, a sada će nam progovoriti izvanredni profesor Danijel Labaš s Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu i njegovo izlaganje naslovljeno je Govor mržnje ili sloboda javnog govora. Profesore, izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Meni se nekako čini da o ovoj temi. Ivica i ja smo zapravo dobili nekako ove teme koje razaraju, a monsignor Miklenić i gospođa Petrović dobili teme koje spajaju i govore o susretu i dijalogu, a nama su dane ove nekakve teme, dakle o govoru mržnje, slobodi javnog govora. Ja mislim da je o tim dvijema temama sve zapravo već jučer rečeno u novinarskom domu, pa posebno onda nakon toga još i na Facebook profilu naše predsjednice. Pa vam ja danas teško mogu reći nešto novoga, ali ću se u 10 minuta iz petnih žila truditi da kažem nešto o toj vrlo vrućoj
društvenoj i prije svega, ja bih rekao, medijskoj temi i s njom povezanim suvremenim pitanjima i to na nešto drugačiji način. Meni je cilj zapravo samo otvoriti prostor za naše kasnije intervencije, to je za vaše kasnije intervencije, dopune i komentare. Prije svega, ključno je pitanje odnosa društva ili bolje rečeno dijelova našega društva i pojedinaca prema definiciji samih pojmova iz naslova moje teme. Što je sloboda javnog govora, a što je govor mržnje? Sljedeće pitanje je gdje su zapravo granice onoga što ja smijem reći, a kada sam ušao i upao u govor mržnje. Iz tih pitanja čini mi se da proizlaze i pitanje osobno slobode izražavanja, vlastitoga mišljenja svakoga od vas ovdje, pa i mojega osobnoga, bez obzira na koji način sudjelujemo u javnom diskursu i u demokratskoj proceduri. Kada danas čujemo da se u medijske slobode i slobodu javnog govora ne smije dirati, ali vas onda istodobno prozivaju za govor mržnje, često se pitamo smijemo li uopće javno zastupati svoje stavove, smijemo li isticati svoje vrednote, a da nas netko zbog toga ne optuži za govor mržnje. I kako to možemo i smijemo zapravo činiti i gdje je onda tu mjesto naše slobode zastupanja vlastitih stavova, pa i onoga što ćemo nazvati baštinjenim vrednotama. A danas se svi jednoglasno slažemo da je sloboda, a posebno sloboda izražavanja i javnog govora, nužan preduvjet za svaku vrstu ljudske komunikacije, bilo da je riječ o međuljudskoj, bilo da je riječ o medijskoj komunikaciji i komunikaciji u društvu. Zahvaljujući medijima zapravo je međuljudska komunikacija uvelike promijenjena, a mediji nam danas služe ne samo za informaciju, nego i za formaciju. Pomažu nam ili bi nam trebali pomagati u donošenju sudova o mnogim događajima, pa i o ljudima, o pojavama, društvenim gibanjima, ali i o važnim društvenim pitanjima. Mediji su jednako tako upravo oni koji najčešće određuju i definiraju što je sloboda javnog govora, a što je govor mržnje. Međutim, ja moram reći da mi se danas nažalost čini da novinari i mediji nisu u stanju ponuditi prihvatljivu i etički utemeljenu definiciju, jer su skrenuli s etosa i istine i slobode. A ako netko skrene od istine i slobode, počinio je zločin. No, kako kaže na jednom mjestu Simone Weil, za taj se zločin danas ne kažnjava, ali se sve više raspravlja o pogoršanju, pa čak i nepostojanju novinarske etike. Tako jedan od bardova hrvatskog novinarstva, Ante Gavranović, na jednom mjestu piše: u našim je medijima sve očitija erozija profesije i profesionalnosti, te zapostavljanje ili čak potpuni gubitak etičke dimenzije, ali umjesto dijaloga o tome svjedočimo netolerantnim monolozima. Pa pita zašto ne razgovaramo o eroziji profesije. Međutim, ne slažu se svi s takvim razmišljanjima i stavovima i je li u ovome primjeru što ga prenosim s portala Index.hr riječ o eroziji profesije, o čemu je govorio moj prethodnik profesor Šola, o govoru mržnje ili je riječ o slobodi javnog govora. Neću sad posebno eksplicirati, za sam primjer znate. Za neki u slobodi izražavanja, dakle, ne postoje granice. Drugi kažu da granice itekako postoje i da moraju postojati. Na tom i drugim srotnim područjima ukrštavaju se onda naoštrena pera, posebno u medijima, naoštrena koplja različitih i radikalno suprotstavljenih stavova i vrednota, što ne predstavlja samo nekakav moralni problem u smislu da je osoba subjektivno pogriješila iz nekog osobnog razloga i slabosti, nego je to etički problem, to jest postavljaju nam se pitanja što je u tome pogrešno i lažno, što je ispravno i istinito. Što se smije, a što zapravo ne smije, i dokle smije, a gdje staje i mora stati sloboda izražavanja, i što je to zapravo po sebi govor mržnje. Tko ga i na koji način zapravo danas sadržajno definira? Vi, ja, netko drugi, društvo kao takvo, politika, ideologija ili neki drugi čimbenice. U tom smislu etika i moral najviše se onda tiču praktičnog, životnog, svakodnevnog, mojeg i vašeg egzistencijalnog tkiva, naše ljudske zbilje na koje se najjasnije vide razilaženja, sučeljavanja i radikalna sukobljavanja oko osnovnog ljudskog pitanja što treba činiti, a što izbjegavati. Govor mržnje, kleveta, laž,
kaljanje obraza, skandal, ubojstvo, sve su to moralni delikti, jer su u suprotnosti sa zdravim razumom, koji u ovim slučajevima zahtjeva da čovjek svoje vlastite interese podvrgne stvarnim interesima drugih. Međutim, u suvremenom životu, u kojem se isprepliču oprečni stavovi, a u kojem u biti postoji težnja za suživotom različitih ideja i uvjerenja, odstupa se upravo od osnovnih načela kako bi se zajamčila, reći ću to tako, prividna otvorenost svim mišljenjima. Ponekad se čak i postupa protiv vlastite etičke osjetljivosti zbog površne i komotne težnje da se ne zaostaje za zamišljenim zahtjevima vremena u kojem živimo. Zbog toga se mora upozoriti, ako je istina da nema stvarne slobode bez granica, isto je tako istina da bez slobode ne može biti ni odgovornosti. No sloboda uvijek pretpostavlja razum kao svoj temelj. Sloboda nije iracionalna, pa onda niti sloboda javnog govora ne može biti iracionalna, već na razumu i razumnim razlozima utemeljena moć. Nitko nema pravo ubiti, nitko nema pravo pucati u slobodu, ali je posljedica slobode, znate i vi i ja, uvijek odgovornost. No rijetki danas žele govoriti o novinarskoj odgovornosti ili o svojoj osobnoj odgovornosti ili pak o toj temi govore samo načelno ili upiru prstom u druge i kažu vi koristite govor mržnje. Danas kada govorimo o slobodi izražavanja u medijima i o govoru mržnje, moramo govoriti i o odgovornom i etičnom novinarstvu. Na to upozorava i francuski novinar i sveučilišni profesor, svi ste za njega vjerojatno čuli, riječ je o Claude Jeanu Bertrandu, koji kaže cilj medija ne može biti isključivo zarađivanje novca, kao ni to da su jednostavno slobodni. Sloboda je nužan, ali ne i dovoljan uvjet. Pa upozorava, strah od apsolutne manipulacije i informacijom i zabavom posve je opravdan. Sve se demokracije svijeta slažu u jednom, mediji moraju biti slobodni, ali to ne mogu biti potpuno. Isto to onda analogno vrijedi i za javni govor, koji ne može biti apsolutno slobodan, jer se može pretvoriti u govor mržnje prema drugome i drukčijem. A gdje je granica između slobode javnog govora i govora mržnje, vjerujem da ćemo pokušati onda odgovoriti u kasnijoj raspravi. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem profesoru Labašu. U ovom bloku izlaganja još će uzeti riječ izvanredni profesor dr. Božo Skoko s Fakulteta političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu i on će održati izlaganje Vjerodostojnost i kvaliteta u raljama čitanosti i gledanosti. Profesore, izvolite. Dame i gospodo, poštovane kolege, dragi prijatelji. Protekla dva desetljeća hrvatska medijska scena obilježena je padom razine profesionalnosti, a prije svega objektivnosti i etičnosti. Posebno smo bili svjedoci neistinitog izvještavanja, bujanja anonimnih izvora, prikazivanja samo jedne strane, manipuliranja činjenicama, narušavanja temeljnih prava čovjeka, propagandnih sadržaja, te općenito porasta senzacionalizma i komercijalizacije. O tome postoje relevantna istraživanja. Jasno, sve se to odrazilo i na pad povjerenja građana u hrvatske medije i gubitak vjerodostojnosti. Sloboda izražavanja pretvorena je u zlouporabu medija, pisao je bard hrvatskog novinarstva Ante Gavranović još 2006. godine. Međutim, proteklih 10 godina premalo je učinjeno, posebice na razini strukovne udruge, da se ti poražavajući trendovi zaustave i da se vrati povjerenje u medije. Pritom su teška gospodarska i društvena kriza dale i svoj obol daljnjem urušavanju novinarske profesije. Proteklih godina smo gledali naslovnice novina koje sebe smatraju ozbiljnima, kako objavljuju naslove koje ne odgovaraju ni stvarnosti ni sadržaju teksta, montirane fotografije, izmišljene intervjue, teme kojih bi se postidjele ozbiljne novine u normalnim zemljama, a televizije su nam počele nuditi Big Brothere, trenutke istine, gole vijesti i druge lake sadržaje. Zašto to objavljujete? Toliko puta smo pitali naše drage kolege, urednike i novinare. Odgovor je bio prilično ujednačen. Pa to publika voli. Dapače, jedan me urednik uvjeravao da naslovnica isključivo prodaje novine i kad čitatelj dođe na kiosk, kupit će one novine koje će ga više iznenaditi, šokirati i biti mu zanimljivije.
A što će se dogoditi kada ponestane senzacija i šokantnih otkrića, pitao sam. Odgovore znate i sami. S jedne strane, publika se zasitila takvih sadržaja, shvatila je da ih takvi mediji ne informiraju, ne educiraju i da im ne koriste. A zabave i onako imaju previše na svakom koraku. S druge strane, koliko god takvi sadržaj bili atraktivni ili šokantni, teško je dan poslije biti još atraktivniji i još šokantniji. Svjedočili smo proteklih godina s jedne strane o jeftinom podilaženju publici radi podizanja čitanosti i gledanosti, a s druge strane srozavanju kriterija i standarda, pa i kreiranju ukusa koji su daleko ispod potreba vremena u kojem živimo. Komercijalni mediji teže zaradi, pa je očito i to bio jedan od pokušaja stjecanja profita. No čudi nas kako su te trendove slijedili javni mediji. Prisjetimo se kako je javna naša hrvatska televizija, nakon što je konkurencija pokrenula Big Brother, vrlo brzo lansirala skupi Survivor. Nakon što je konkurencija počela kupovati turske sapunice, HTV je kupovao indijske. U prime time terminu dobili smo puno lakih sadržaja, a obrazovni i kulturni program završio je na rubu termina. Argument čak i tadašnjeg ravnatelja bio je, pa težimo gledanosti. Postoji li javna televizija radi gledanosti i utrke za profitom s komercijalnom konkurencijom ili treba biti kredibilni svjetionik u moru koje kakve medijske ponude? Nije li javnim medijima u fokusu javni i nacionalni interes i dobro nacije i podizanje ljestvice profesionalnosti, a ne kaskanje za nametnutim trendovima? Trend senzacionalizma protekle dvije godine donekle moramo priznati smanjen u dijelu medija, a posebno treba pozdraviti napore pojedinih medija koji su shvatili da tako više ne ide, te koji pokušavaju raditi na jačanju kvalitete sadržaja i vraćanju povjerenja javnosti. Pohvalno. No otvorimo li danas i najozbiljnije internetske portale, šokirat će vas udarne teme na naslovnici poput "Vidjela je duha na slici", "Pogodite što se dogodilo kad je otvorio vrata spavaće sobe" ili "Pogledajte kako izgleda popularna pjevačica u kuponi bez šminke". To sam doslovce prošli tjedan skinuo sa naslovnica naših vodećih portala. Urednici će vam opet reći, ha, moramo zbog konkurencije, to nam privlači klikove. Što više ljudi klikne taj sadržaj, to ćemo više zaraditi od oglašivača. Broj klikova utječe na rating portala, a rating donosi zaradu. Dakle, klikovi caruju na tržištu novih medija. Međutim, nameće se pitanje, znači li broj klikova i rang portala na ljestvici čitanosti ujedno i utjecaj i kredibilitet? Odnosno, da li otvoriti neki članak, pa čak i pogledati ga, znači vjerovati u napisano? Sve ono što privlači pozornost nije nužno i novo, relevantno, važno i korisno. Puno toga što vidimo, nažalost, samo nas zaglupljuje, stvara nam informacijski kaos i dezinformira nas. Zahvaljujući tome, logično se pitamo, je li informacija još uvijek moć, kako smo učili studente godinama. Posebice ako nije važna, nije korisna, nije relevantna, nije istinita. Kako bismo u današnje doba mogli na pravi način vrednovati portale, moramo se pitati, ne koliko imaju klikova, nego vjerujem li onome što je tamo objavljeno. Ulijevam li povjerenje autor? Kakva su moja ranija iskustva s tim portalom? Smatram li važnim i relevantnim ono što oni objavljuju? Je li korisno ono što je objavljeno? Jesam li to već negdje vidio ili je izvorna informacija? Je li informacija napisana profesionalno, pošteno i uravnoteženo? Drukčijim riječima rečeno, krajnje vrijeme da i na znanstvenoj i na praktičnoj razini, umjesto broja takozvanih ulaza na stranicu ili članak, počnemo mjeriti i sljedeće kategorije. Profesionalizam u pristupu, kredibilitet s obzirom na minuli rad portala, izvornost sadržaja, etičnost, korisnost, odnosno vrijednost za čitatelja i za zajednicu, zanimljivost i atraktivnost u načinu prezentiranja, neovisnost i nepristranost u odnosu na politiku interesne skupine i na koncu posebnost u odnosu na konkurenciju. Živimo u vremenu inflacije, informacija i stajališta. Novi mediji i društvene mreže omogućile su svakome da javno obznani što misli i zna, te se izbori za svojih 5 minuta slave. Tumači društvene zbilje tako postaju i oni pismeni i manje pismeni, dobronamjerni i zlonamjerni. Oni koji uistinu imaju što reći i oni koji samo truju javni forum, oni čije su životno iskustvo i obrazovanje preporuka da ih se sluša i čuje, ali i oni koji su više ispisali nego su pročitali ili proživjeli. Običnom čovjeku zato je vrlo teško razlučiti u tom komunikacijskom kaosu što je vrijedno, što nije, što se uistinu dogodilo, a što je samo medijski privid, po čemu se ravnati, što zanemariti, kome vjerovati, a kome, koga se kloniti. Dobri autori se zato izdižu poput svjetionika nad uzburkanim morem, kako bi nam skrenuli pozornost na ono što je vrijedno, upozorili na ono što je pogubno
iz drugčijeg kuta sagledali našu stvarnost i zapravo publika se vezuje uz imena. Autori nam pomažu da budemo budniji, oprezniji, informiraniji i mudriji, makar se nužno i ne slagali s njihovim stajalištima. Naime, iako su nam sve informacije na izgled dostupne, budimo iskreni i priznajmo kako možemo unatoč cjelokupnoj ponudi ostati potpuno neinformirani i izmanipulirani, jer u šumi onoga što se objavljuje nema puno kriterija i odgovornosti za javno izgovorenu riječ. Nema kazne za objavljenu laž, ni oznake za konstrukciju, a sve manje u istinu dobronamjernih tumača sve kompliciranije stvarnosti koja nas okružuje. Također, porastom medijske kvantitete izgubili smo na kvaliteti. Oko nas je puno više istoga i sličnoga. Sve teže vidjeti drugačije mišljenje, informaciju koju drugi prešućuju, sve manje onih koji plivaju uzvodno, javno se suprotstavljaju nametnutim trendovima i pritom uspijevaju preživjeti pod rafalnom paljbom neistomišljenika. I zato ih moramo podržavati i moramo im čestitati na profesionalnosti i upornosti. Jer teško je u današnjem društvu biti potpuno iskren, prkositi uvriježenom načinu razmišljanja i bez rukavica nazvati stvari pravim imenom. Ljudi se jednostavno boje za svoju poziciju, svoj ugled, posao, obitelj. Lakše je birati kompromise nego javni linč. Jednostavnije je govoriti ono što mase žele čuti nego ono što bi im bilo korisno znati. Svima su usta puna slobode mišljenja i izražavanja. A vidjeli smo kako se u našem demokratskom javnom forumu prolaze oni koji se usude misliti drugačije od nametnutih trendova ili otvaraju teme za koje drugi misle da bi trebale ostati tabu. Previše je političke i svake druge korektnosti u našoj javnoj komunikaciji, a sve manje istine. Previše je pljuvanja na anonimnim internetskim forumima i u kavanskim razgovorima, a premalo konstruktivne i dobronamjerne kritike, odnosno dijaloga o kojem danas govorimo. Lakše je otpisati i isključiti neistomišljenika i zatvoriti se u vlastiti geto o kojem je govorila Ivana, nego dati nekom šansu i uvažiti njegovu različitost. Uzori nam, nažalost, postaju mediokriteti i lažni idoli, a prave vrijednosti u vlastitom dvorištu otpisujemo ili im se podrugujemo. Uzimamo zdravo za gotovo sve što nam drugi nude i podvaljuju, a vlastiti identitet prodajemo u bescjenje i bježimo od svojih korijena kao posljednjeg uporišta u ovom globaliziranom i pomaknutom svijetu. Zato je krajnje vrijeme da odustanemo od utrke za gledanosti i čitanosti, te se posvetimo kvaliteti i vjerodostojnosti, a i ona će na duge staze donijeti profit kojemu svi teže. To je jedini način opstanka, ali i odgovornog novinarstva. Zadaća medija nije samo podilaziti ukusima širokih masa, već boljitak i odgajanje publike, odnosno usmjeravanje naše zajednice za neko bolje sutra. Hvala vam lijepo. Sada najavljujem kratki predah od 10-15 minuta da stignete koji trebate otići skroz do prizemlja budući da smo na trećem katu. I onda ćemo nastaviti s nizom još tri zanimljiva izlaganja pa vas pozivam da se okupimo ponovo u 6 sati i 25 minuta. Vjerujem da ste se uspjeli malo osvježiti pa možemo nastaviti sa našim izlaganjima. Pozivam sada Dražena Čurića, novinara Večernjeg lista. On će nam izlagati na temu mediji, protagonisti ili žrtve ideologija. Izvolite. Dobro večer, dame i gospodo, dragi kolege, drage kolegice. Da bi neka zemlja imala razvijene medije i pluralne medije, moraju se zadovoljiti neki važni uvjeti. Prije svega, smatram da političke elite, ali onda i ostale društvene elite, moraju iskreno vjerovati u važnost slobode medija. Spomenute elite trebale bi također poticati medije, ne zato pluralnost i slobodu medija, ne zato što je sloboda medija neko neželjeno dijete demokracije, nego zato što postoji opći konsenzus da je sloboda medija jako bitna za razvoj i prosperitet društva. Slobodni mediji su izuzetno bitni za kanalizaciju društvenih konflikata. Što je parlament za politiku, to su slobodni mediji za društvo.
Nije slučajno da su, da su u najrazvijenije zemlje u kojima se najugodnije živi upravo one zemlje sa, u kojima je sloboda medija na najvišoj razini. Ovdje dakako nikako ne želim idealizirati slobodu medija u zapadnom svijetu. Evo, svi ćemo se složiti na primjeru Njemačke koja, u kojoj su mediji na relativno visokom stupnju slobode, ali se ipak dogodilo da o napastovanju žena za vrijeme novogodišnje proslave svi njemački mediji su zapravo tjedan dana šutjeli o tome. Drugi važan preduvjet za razvoj medija su njihovi vlasnici. Ovdje razlikujemo dvije vrste vlasništva nad medijima. Na jednoj strani je javni servis, što bi trebao biti naš HRT i ostali mediji u vlasništvu države i lokalne samouprave, dok su na drugoj strani privatni mediji. Javni mediji izravno ovise o političkim strukturama, pa ih u ovom slučaju bolje zvati državnim medijima. U nekim je zemljama ta kontrola suptilna i gotovo neprimjetna, a opet postoje zemlje, među koje ubrajam i Hrvatsku, u kojima je ta kontrola prilično vidljiva. Tako se pobjeda na izborima smatra svojevrsnim plijenom kojim se stječe legitimitet za kontrolu državnih medija. Što to znači, vidjeli smo prije 4 godine kada je Kukuriku koalicija postavila svoje ljude na televiziju. U javnosti se barata s podatkom da je tada smijenjeno 38 urednika, po nekim izvorima 40 urednika. Nešto se, nažalost, slično dogodilo i sada kada je vlast na HRT-u preuzela urednička ekipa bliska vladajućoj koaliciji. Nisam pronašao točne podatke, ali svejedno iz napisa u medijima može se razabrati da je brojka smijenjenih urednika prilično visoka. Uvjeren sam da prije 4 godine nisu uvijek došli bolji i kvalitetniji od onih koji su smijenjeni, kao što vidimo i da ove sve smjene koje su se dogodile, da nisu uvijek rezultirale boljim programom i kvalitetnijom televizijom. Prečesto se po mom sudu događa da je puno bitnije to kojom političkom, ideološkom ili jednostavno interesnom klanu pripada neki novinar ili urednik, nego njegove novinarske i uredničke kvalitete. Kada bismo sada analizirali rad novih voditelja i urednika dnevnika, mislim da bismo se vrlo lako složili da su neke promjene bile opravdane, dok za neke nisam baš tako siguran. Gledajući i prateći HTV, meni se čini da je on podijeljen na dva ideološka boka i tabora, koji zapravo kao hokejaške ekipe sjede i čekaju da dođe njihovih 5 minuta. Prije 4 godine, grubo rečeno, rastrčali su se simpatizeri ljevice, a sada, kada je došla ova nova koalicija na vlast, vidimo da je ušla ova zapravo ekipa koja je stajala na rezervnim pozicijama i polako preuzela palicu. Uopće, dakle, pritom ne dvojim da je trebalo doći do nekih kadrovskih promjena, ali je veliko pitanje koliko su te promjene trebale ići u dubinu i širinu. Hrvatski privatni izdavači su pak posebna priča. Po meni, izdavači bi trebali imati barem 2 glavna motiva koja pokreću i koja ne bi trebala biti nužno suprotstavljena. Prije svega, vlasnik medija trebao bi imati izvjesno poštovanje, ako ne već i ljubav prema slobodi javne riječi. Legitimno je zastupati određeni svjetonazor i ideje, ali to nikako ne smije biti na štetu općeg dobra. Drugim riječima, jako je važno profesionalno poštenje kako se neki medij ne bi pretvorio u propagandno sredstvo određene ideologije. Drugi sasvim legitiman motiv je i da se u tom biznisu, a mediji su barem nekada, sada sve manje, bili dobar biznis, zaradi i neki novac. Po meni, naši izdavači uglavnom nisu prošli na ispitu. Njima je vrlo često pogodovala i zakonska regulativa koja je na neki način prikrivala stvarno vlasništvo u medijima, tako da mi ni danas za neke medije
premda postoji neki fiktivni vlasnici, nismo sigurni tko zapravo upravlja njima. Našim privatnim izdavačima bila je i još uvijek jest zanimljiva politička moć, bogatstvo i utjecaj, dok je zanemaren ili čak potpuno zatomljen onaj dio koji je trebao voditi računa o općem dobru. Prečesto se događalo da su naši mediji svjesno zaobilazili istinu kako bi se forsirali neki zakoni i parcijalni interesi od kojih su imali izravni koristi njihovi vlasnici ili neke političke strukture kojima su bili bliski. Pored političkih pretpostavki i kvalitetnog izdavača, za dobre medije potrebni su dakako dobri novinari i urednici. Po meni, najveći problem u hrvatskim medijima od naše neovisnosti pa do danas je pitanje urednika. Kao što je svojedobno francuski filozof govorio o izdaji intelektualaca, ja bih rekao da je u našem primjeru došlo do izdaje urednika koji su gotovo u pravilu, čast izuzecima, postali produžena ruka ili možda još bolje rečeno batina svojih izdavača. Umjesto da budu prvi među jednakima u zaštiti redakcije i redakcijske neovisnosti, oni su se vrlo često pretvarali u one koji su promovirali neke interese koji inače nemaju veze sa novinarstvom. I sada kada na kraju moram odgovoriti na pitanje jesu li mediji protagonisti ili žrtve ideologije, ne mogu dati jednoznačan odgovor. Sastavni dio medija su njihovi vlasnici i novinari koji rade u njima, a njihovi interesi i funkcije ne samo da nisu isti, nego su vrlo često suprotstavljeni. Mediji se prije svega žrtve neprincipijelnog saveza izdavača, politike i utjecajnih poduzetnika. Urednici su svjesno pristali služiti takvim dogovorima, dok neki novinari, ostavljeni na vjetrometini, jednostavno su bili prisiljeni sudjelovati u tom poslu. Ima među novinarima snažnih džepova otpora, ali oni polako gube bitku za svoju autonomiju i slobodu. Ideologija je vrlo često zapravo bila dimna zavjesa pomoću koje se dolazilo do pravih ciljeva, a to su moć i novac. Naši mediji uglavnom nisu imali razređeni sustav vrijednosti i neku konzistentnu ideju koju su sustavno i suptilno promicali, što je po meni posve legitimno, nego su se poput suncokreta okretali baš onako kakva je bila raspodjela moći nakon izbora. Malo ljevica, malo desnica, a nikad do kraja iskreno. Takav oportunistički odnos medija nije ostao nezapažen kod čitatelja i gledatelja. Oni su osjetili da im mediji ne govore istinu i da im ne mogu vjerovati. To je uz recesiju i krizu tradicionalnih medija jedan od razloga zašto hrvatskim tiskanim medijima tako rapidno pada čitanost, a kako vidimo i elektronski mediji polako ulaze u krizu. I na kraju, da ne bi sve ostalo na apstraktnoj akademskoj raspravi, predlažem dvije teme za našu kasniju raspravu. Prva tema je vezana uz sukob oko MOL-a koji su imali MOST i HDZ. I tada je HDZ-ov zastupnik Miro Bulj postavio javno pitanje gospodinu Petroviću, sad ću to pročitati upravo onako kako je napisao, je li istina da su njegova tvrtka ili MOL ili tvrtke u vlasništvu MOL-a posluju s tvrtkama u vlasništvu hrvatskih političara ili članova njihove uže obitelji i neka javno objavi popis i usluge te objasni način na koji je osobno u tome sudjelovao. Do sada nitko o tome nije pisao. Pa ja bih volio da o tome raspravljamo, je li ovo dovoljno zanimljiva tema da se ide u obradu te teme. I druga jedna vrlo zanimljiva stvar koja se dogodila ovih dana, koja otvara etička pitanja u novinarstvu. Naime, ovih dana se pojavila informacija da jedan od najutjecajnijih hrvatskih izdavača, zapravo osoba od izuzetnog utjecaja u javnom životu, gospodin Marijan Hanžeković, teško bolestan, da je operiran u jednoj zagrebačkoj klinici. Zanima me, trebaju li mediji o tome pisati, zašto mediji o tome ne pišu i kako se treba postaviti u ovakvim situacijama kada
je jedna tako važna osoba bolesna, trebaju li mediji o tome šutjeti ili ipak pisati? To bih ostavio za kasniju raspravu i s ovim bih završio. Hvala vam puno. Zahvaljujem i na ovom prijedlogu početka možda rasprave, a nizu tema koje smo imali prilike čuti i nizu izlaganja, nadovezuje se i još jedna zanimljiva tema. Umire li profesionalno novinarstvo? O tome će nam progovoriti Branimir Bilić, novinar Hrvatske radiotelevizije. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, na upit umire li profesionalno novinarstvo u hrvatskom svijetu, moj subjektivni odgovor je da. Zašto profesionalno novinarstvo i globalno i nacionalno i lokalno polako umire? Razlog je što je morao prepustiti mjesto oglašivačkom, korporacijskom, sigurnosno-obavještajnom i takozvanom novinarstvu potrošaštva i industrije zabave. U današnjim medijima, ako bolje pogledate, istina je postala krimen. Manipulacija je postala zakon, a profesionalnost, etičnost, sloboda i odgovornost već su jučer izgubili bitku na takozvanom slobodnom svjetskom tržištu prodaje i rasprodaje različitih informacija. Već su predgovornici rekli da potpuno slobodnih medija nema nigdje u svijetu, citirajući neke uglednike iz svijeta kulture i znanosti. Ja bih rekao da postoje samo izdisaj, barem na hrvatskom primjeru, etičnog, slobodnog i odgovornog novinarstva. To je novinarska manjina, neki od tih ljudi večeras ste ovdje vidjeli koji su vam govorili. Ona je sol novinarstva, sol zemlje i sol, ja bih rekao, pozitivnih promjena. Ta manjina barem ostavlja neku nadu. Medije svugdje u svijetu, u Hrvatskoj posebice, nadziru političke oligarhije, moćne korporacije, obavještajne agencije, različite industrije smrti, industrije zabave i potrošaštva. Novac kojeg ste tako večeras mnogi spominjali, doista je ovozemaljski bog. Taj isti koji prezire stvarnog boga, on je postao glavni zaštitnik ljudske i društvene perverzije, koja u svakoj situaciji precrtava čovjeka. Suvremeni mediji svojom kulturom smrti usmjereni su prije svega na uništenje dostojanstva čovjeka i ljudske osobe. U Hrvatskoj su posebice usmjereni na zloporabu djece, razbijanje obitelji i sotoniziranje hrvatskih kulturnih i duhovnih institucija, naročito Katoličke crkve i nekih drugih, kao posljednjih nosivih temelja hrvatskog društva. U Hrvatskoj danas po vlastitoj, dakle subjektivnoj procjeni, prevladava ideološko i aktivističko novinarstvo. Spominjane ovdje i ultralijevi i ultradesni verbalni medijski terorizam, ja bih rekao da u ovim trenucima posebice je naglašen ultralijevi verbalni medijski terorizam, koji na primjerima sotoniziranja, vidjeli ste predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, pomoćnice ministra obrazovanja, znanosti i športa Janice Kostelić, ministra kulture Zlatka Hasanbegovića, ali i zemnih ostataka svetog Bogdana Leopolda Mandića, a naročito podvukao bih u nekoliko posljednjih godina hrvatskih branitelja i Domovinskog rata, ja bih rekao, to se na tim primjerima se vidjelo, mogu se izdvojiti i drugi, krenulo se udruženom medijskom artiljerijom polupismenog, novinarskog, hrvatskog, jugoslavenskog, Ivana, ja ću ovdje izgovoriti tu riječ, i velikosrpskog tipa politike, medijske politike koja se vodi u hrvatskom prostoru. Takvu mržnju koju iskazuju prema vlastitoj državi od čijeg proračuna žive,
teško je pronaći bilo gdje u svijetu. Medijski i stvarni etno biznis postao je najunosniji biznis u Hrvatskoj. Unosniji čak i od političkog biznisa. Zašto se to dogodilo jednoj običnoj Kolindi Grabar-Kitarović, jednoj običnoj Janici Kostelić, jednom običnom Zlatku i jednom običnom pokojnom Leopoldu? Naprosto zato što su oni kao živi ljudi ili pokojni ljudi od krvi i mesa sa svojim vrlinama i nedostacima pokazali da naprosto izvrsno rade svoj posao ili su radili svoj posao, da jednostavno vole svoju zemlju Hrvatsku i zanimljivo je, nikoga ne mrze, ali su napadnuti. Vi promislite i dodajte zašto. Suvremeni mediji dobrovoljno ropstvo danas proglašavaju slobodom. Svakodnevni konformizam potvrđuju hedonizmom i dostignutim blagostanjem i novcem koji je uglavnom pokraden, a gaženje dostojanstva ljudske osobe označuju slobodnim izborom čovjeka. Čitatelji, slušatelji i gledatelji, te posebice internet ovisnici, kojima se dnevno servira nezdrava medijska hrana, postaju i poslušni i savjetljivi konzumenti koji sve poruke bespogovorno i dragovoljno prihvaćaju. Inače bi vidjeli u protivnom velike prosvjede. U industriji zabave i zaborava stvara se bolesna medijska ovisnost koju suvremeno društvo i novinarstvo nije pronašlo lijek. Hoće li ga pronaći, ja to ne znam. Smisao dobrote, darivanja i ljubavi zamagljen je ideološkim i aktivističkim novinarstvom koje skriva istinu, zatupljuje publiku, svjetonazorski oblikuje i poništava ostataka krhke novinarske profesije koja umire na jeftinoj novinarskoj postelji. Kad novinari jučer ili danas rade po nalogu novca, politike ili obavještajnih agencija, od OZNE, UDBE, KOS-a, te suvremenih hrvatskih i svjetskih obavještajnih agencija, pa i nekih inozemnih veleposlanstava u Hrvatskoj koja su se proslavila posljednjih dana, onda, znajte, riječ je o plaćenicima i podobnicima, a ne o profesionalnim i etičnim novinarima. Oni kao javna savjest i pronositelji istine bivaju marginalizirani, sotonizirani, šikanirani od korporacijske, političke, ideološke i obavještajne mafije, koja metastazira i kao karcinom razara hrvatsko demokratsko društvo. Tu je i odgovor kolegi Ćuriću zašto se ne piše o velikim gazdama vlasnicima medijima. Gospodin, kao i ja i kao svi vi ovdje, znamo odgovor. Tko će otkloniti medijsko smeće i medijski reklamni informacijski terorizam? Tko će nas razriješiti ili riješiti zarobljenog uma i pripustiti javnosti slobodnu ljudsku misao? Pitanje je svih pitanja. Možda odgovor znaju šutljiva Hrvatska akademska zajednica, usnula hijerarhija Katoličke crkve, kupljeni intelektualci i preostali Don Kihoti, rijetki slobodni novinari, čija se izlaganja, evo, kažem časti nekim drugima, ne znam, neki su možda otklonili ovdje sudjelovati, postoje razlozi za to, ali neke ste od njih čuli. Eto, pa zato možda ta nada umire posljednja. Dvije rečenice o tome što učiniti za demokratičnije, slobodnije i etičnije hrvatsko društvo i preostalo profesionalno novinarstvo. Prvo, moj prijedlog, sudjelovati u umreženim javnim prosvjedima i demokratskom neposluhu za kvalitetne javne sadržaje medijske, protiv medijske nepismenosti, medijskog banalizma i medijskog terorizma. Drugo, sudjelovati u zajedničkim javnim apelima s predstavnicima sveučilišta, HAZU-a, Matice Hrvatske, Katoličke crkve i drugih vjerskih zajednica, slobodnih intelektualaca i preostalih hrabrih novinara za medijske sadržaje dostojne života čovjeka i obitelji. Protiv nekvalitetnih medijskih sadržaja koje nam serviraju suvremene medijske ubojice. Sudjelovati, to je treće, u trajnom, stručnom, medijskom odgoju i obrazovanju. Četvrto, poticati otvaranje tiskanih medija, radijskih, TV postaja te internet portala za dobre vijesti i dobre programe. Stalnim učenjem i obrazovanjem i stjecanjem novih znanja i vještina sudjelovati
u promjeni loše društvene, medijske i izborne paradigme u Hrvatskoj, u paradigmu novog života za osobno, obiteljsko i opće dobro zajednice. Evo, možda je tako moguće, zanadati je se, jednu sveopće prisutnu kulturu smrti zamijeniti kulturom ljubavi. S obzirom da dolazim iz Hrvatske radiotelevizije, dopustite dvije rečenice. Što se tiče, ovdje apostrofiram Hrt. Što se tiče Hrvatske radiotelevizije, jasno je svima koji misle svojom glavom i koji imaju karakter da ona niti može, niti smije biti stranački plijen. Jučer jednih, danas drugih. Ovdje naravno govori se o stranačkom plijenu izbornih pobjednika. U mandatu velikog vrhovnika i ravnatelja u protekle 4 godine, Hrvatska radiotelevizija postala je sramotna, negledljiva, rekao bi da je postala jedna obična televizija, neprofesionalna, takozvanog regiona i jugosfere. Što nam se nakon odlaska tih političkih i obavještajnih vrhovnika dogodilo? Je li danas dovoljno promijeniti na Hrvatskoj radioteleviziji trobojnicu i promijeniti kockice? To ostavljam pitanje za vas. Je li danas dovoljno promijeniti politički dres, pa iz jednog mosta pretršati u drugi most ili na drugi trg? To je također pitanje za vas. Ja bih volio da studentice i studenti komunikologije to komentiraju s obzirom da sve redovito prate. Ono što ja mogu reći za kuću u kojoj radim, da Hrvatska televizija danas i sutra treba biti i ostati jedno javno, nacionalno, kulturološko dobro Republike Hrvatske. Rekao bih da mora biti prije svega profesionalna, hrvatska, demokratska i evropska televizija. Ni riječ više, ni riječ manje. I za kraj ovog mog izlaganja, jedno pitanje izazovnom i vrsnom predgovorniku, gospodinu Ivici Šoli, a tiče se satire. Je li, gospodine Šola, ispričavam se svima vama koji ćete postavljati pitanja, što ja to činim prvi, je li doista satira kad jedna satirična organizacija, kao što su Ujedinjeni narodi, ovih dana jednom poznatom hrvatskom satiričaru, bivšem predsjedniku Stjepanu Mesiću, dodjeljuje titulu visokog dostojanstvenika? Hvala. Zahvaljujem gospodinu Biliću. Za vrijeme pauze neki su pitali hoće li doći Nino Raspudić. Evo, on je ovdje, došao je, među nama je, pa evo, najavljujem njegovo izlaganje. Znači, docent dr. Nino Raspudić s fakulteta, Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, govori na temu jesmo li zreli za komunikaciju. Izvolite. Dobro, kao što ste čuli, ja dolazim iz bastiona borbe protiv klerikalizma hrvatskog društva, dakle. Dobro, ovo su tipični klerikalni štosovi. Dakle, da ja... Evo, radi, nije potrebno. Neću se saginjati tu, da ja dolazim sa Filozofskog, mi smo sekularni, napredni. Hvala vam na pozivu i važno je danas govoriti o ovim stvarima, govoriti o medijima, jer iako se kaže kakav narod takvi mediji, kakvi mediji takvi političari, kakvi političari takav narod, ipak u tom začaranom krugu čini mi se mediji da su najproblematičnija točka koja na neki način srozava cijeli ovaj začarani krug. Upao sam nekako u okvir, ponuđeno mi je da kažem nešto o tome unutar 10 minuta, jesmo li zreli za komunikaciju, osluškujući drugoga. Pa sam malo razmišljao o samom tom predloženom naslovu i vrlo je znakovito i od toga treba početi priču.
Kako to da je 2016. godine, 26 godina nakon pada komunističkog totalitarizma, pazite, to je više od četvrt stoljeća, mi još uvijek kao društvo postavljamo to kao pitanje, da je to nama još uvijek problematično nakon toliko godina, jesmo li zreli za komunikaciju? Gdje leži problem? Zašto nam je to i dan danas problematično? Neću sada ići u teoriju komunikacije, vi svi to puno bolje znate, zadržat ću se samo na činjenici da je za komunikaciju nam potrebna jedna specifična dijalektika različitosti i istosti. Dakle, da bismo komunicirali, moramo u nečemu biti isti, moramo prije svega dijeliti isti komunikacijski kanal i kodove i moramo prihvaćati ista pravila igre. Dakle, moramo prihvatiti da bi uopće bilo komunikacije to da ovaj drugi ima ista komunikacijska prava, ali i komunikacijske obveze. I da i mi imamo ta prava i obveze kao i taj drugi s kojim želimo komunicirati, dakle kao akteri komunikacije. Ukratko moramo prihvatiti da smo svi u pravu, ne u smislu da svi imamo pravo u svemu što kažemo, nego da igramo po istim pravilima. Kao što u zakoni i pravni sustav vrijedi za sve nas, ista stvar je unutar komunikacije. E sad, unutar te istosti, istih pravila igre koja bismo morali dijeliti, da bi bilo komunikacije, mora biti i različitosti. Različitosti u stajalištima, u vrijednostima, u interesima, što je normalno za demokratsko društvo. E sad, razmišljajući o toj strukturi, problem je danas u tome što se ne priznaje ni jedno ni drugo. Dakle, na jednoj razini ne priznaje nam se to pravo na istost u istim pravima i obvezama unutar komunikacije, a onda ne priznaje nam se ni pravo na drugost. Što se tiče prava na istost, ono što je specifično danas tu u Hrvatskoj, a tu bi se opet vraćamo se na pitanje lijeve kulturne hegemonije i nasljeđa komunističkog totalitarizma i njegovih obrazaca, vidimo jasno dehumaniziranje neistomišljenika. Sarajevski filozof Ugo Vlajsavljević nedavno je i na jednoj tribini o lustraciji dobro govorio o tome, kaže da je bit u biti komunizma u tom radikalnom humanizmu, u povlačenju granice između ljudi i neljudi. Ali pazite, to nije granica homo sapiensa i životinja, nego unutar homo sapiensa oni određuju tko je čovjek, a ko je zvijer, ko je vampir, ko je avet, recimo, sve to slušate zadnjih dana, zanimljivo je kako se ta komunistička totalitarna retorika o povampirenim nekim fašizmima, o avetima i slično kako se vraća. Vlajsavljević je zgodno pisao o komunističkom arhipelagu gdje ste imali Brijune, to je otok za čovjeka par excellence, tamo je Tito suveren, imali ste Goli otok gdje idu životinje, to su ovi koji su izvan tog projekta humanizma, imate Korčulu gdje se promišlja razlika između čovjeka i životinje. To je bio praksis i to su bili naši marksistički mislioci. Dakle, prva strategija nepriznavanja istosti je da vam zalijepe etiketu fašist, je to najčešće. Dakle, kad ti kažem ti si fašist, ja više nemam obvezu argumentirati tebi bilo što, jer zna se kako se s fašistima postupa. Fašisti su izvan prostora humanosti i potrebe argumentacije. Drugo su dvostruki kriteriji. Na ovoj razini problematičnosti da nam ne priznaju istost i ista prava i obveze. Dvostruki kriteriji, pa ne znam odakle krenuti. Evo, hoćemo li od Stipe Mesića u Jasenovcu. On koji je sa 60 godina držao eksplicitno prustaške govore kao jedina osoba koja je to radila u zreloj životnoj dobi, relevantno na hrvatskoj političkoj sceni, i taj isti je počasni predsjednik Saveza antifašističkih boraca, što govori o njihovom moralu i kredibilitetu, i on nam danas iz Jasenovca poručuje, je li ta opet razdjelnica između fašizma i antifašizma, između ustaških zmija i valjda normalnih ljudi, a oni imaju kriteriji i moralni valjda kredibilitet da određuju tko je čovjek, a tko životinja. Hoćemo li govoriti o tome, evo spominjali smo Hasanbegovića, zašto jedni kriteriji vrijede za Hasanbegovića kad mu je bilo 18-19 godina, a drugi za Ivicu Đikića. Zašto ovaj je mogao pisati hvalospjeve Maksu Luboriću, velikom vojskovođi, to nije nikakav problem jer su međuvremenu popravio i postao drug, a nekome drugom, iako ničim to kasnije nije potvrđivo, iako mu je dobrim dijelom nategnuto, je to vječni krimen. Dakle, dvostruki kriterij. Treća stvar je vrlo zanimljiva, to je jedno a priorno nametanje krivnje. Dakle, mi u javnom prostoru moramo proći najprije rituale odreknuća pred njima, moralnim arbitrima, i za neke stvari s kojima nemamo nikakve veze, da bi uopće bili priznati kao akteri komunikacije.
Dakle, vi morate odverglati ono da osuđujete fašizam, da osuđujete NDH, da osuđujete... A priori to od vas traže, ali oni su ti, to sudište moralno pred kojim vi morate proći to ritualno odreknuće da bi vas uopće pripustili u komunikaciju. Pri čemu se vi a priori stavljate u podređeni položaj, a oni u moralno ispoznajno nadređeni. Dakle, rituali odreknuće. I ovo je što se tiče razine istosti. Što se tiče razine drugosti, pa evo ja sam tu govorio, uzmite neprofitne medije, količina novca koji se, to je neka vrsta Arhimedovog zakona, količina novca koja se državno, koja se smanji takozvani neprofitnim medijima, automatski se poveća količina fašizma u hrvatskom društvu koju oni vide i prepoznaju. Ono što je naročito bilo opseno da je jedan od kriterija bilo poticanje pluralizma. A vi na kraju analizirate te medije i njihova stajališta po relevantnim društvenim temama od prvog referenduma pa nadalje, svi misle isto. Pa sam ja nazvao taj pluralizam 50 nijansi crvene. Što ne znači da bi sad to trebalo zamijeniti sa 50 nijansi neke tobožnje crne, plave ili slično. O tom nepriznavanju prava na drugost, na drugačija mišljenja, na drugačije vrijednosti, na drugačije interese, najbolje govori kultna rečenica zastupnice HNS-a Vedrane Grujić u Zagrebačkoj skupštini, nakon što je Bandić, koji igra malo mudrije od ovih, jer ja uvijek to volim reći, Bandić je veliki titoist, ali tegli najveću svijeću na crkvenoj procesi. On je možda najbolje oličenje duha našeg naroda, političkog duha našeg naroda. Sve što treba. E sad on, budući da ima taj politički instinkt, pa razumije da ne možeš pregoniti gurat samo jedne, prije par godina dao neka sredstva, ne pretjerano velika, portalu Narod.hr. I sad Grujićka, zastupnica HNS-a, je sva uzrujana, se diže, ali ona to ozbiljno misli. Ona ne vidi tu problem. Kaže, sredstva su dodijeljena, iako je riječ o konzervativnom portalu. Dakle, 2/3 stanovništva, to je referendum pokazao, unatoč nepovoljnom medijskom bombardiranju prezentaciji, 2/3 je očito konzervativno, oni trebaju čkomiti, plaćati porez, da bi ova manjina posvećenih, dakle, ovih arbitara, moralnih kreditora, uzimali sva ta sredstva. Ali gospođa stvarno to vidi kao problem. Dakle, to nije sad pitanje individualno neko ili zlonamiran ili opscen licemjeran, nego je to pitanje lijeve kulturne hegemonije, jedne apriorne optike kojima se stvari promatraju, da je nama normalno da mi plaćamo porez, a da je normalno da sve ide na uski ideološki spektar. Dakle, sredstva su dodijeljena, iako je riječ o konzervativnom portalu. Otkud sve to? Pa naravno, totalitarno nasljeđe. Totalitarno nasljeđe koje nije raščišćeno i opet dolazimo do pitanja lustracije. Ima tu i nekih prijatelja iz HDZ-a. Znakovito ste mi se ušutili po pitanju lustracije. Dosta ste bučni bili u izbornoj kampanji kao i uvijek. Sad je niko ne spominje. Popapala maca jezik. Ništa lustracija. Lustracija je bila ključna za medije. Pa kako objasniti čovjeku iz Poljske ili iz Njemačke, ja smo imali na čelu javne televizije istu osobu koja je bila na istoj poziciji dok su ljude ubijali po inozemstvu i slali u zatvor radi vica, radi riječi, radi misli. Kako to Poljako objasniti? Evo, ja ne znam, ali mi smo to živjeli. Ili da su bivši komesari komunistički i omladinski koji su bili tu jeli, nadljednici za omladinski tisak, da taj, ajde, može rock and roll, ali negdje u nama je bitaka plam, kako kaže slavna pjesma. Računajte na nas, jeli? Pa vi tamburajte malo, može sve, ali ideološko pravo. Jer ti isti su postali sutra medijski tajkuni, ti isti su protežirani kroz, govorimo kao komercijalnim medijima, kao to tržište uređujemo. Nikad nismo imali medijsko tržište u Hrvatskoj. Uzmite samo primjere predstečajnih nagodbi. Prisjetite se SMS-ova Pavić Pukanić. Kod nas samo što istina samo može iscuriti u Hrvatskoj. Ne može normalno doći na vidjelo. Kad govorimo, ja to stalno napominjem. Dakle, skandal preko Wikileaksa, mi doznajemo da naš državni odvjetnik tada i ravnatelj USKOK-a u američkoj ambasadi podnose raporte u istragama koje vode i pokazuju povjerljive dokumente. Niko ništa. Ovaj je sad glavni državni odvjetnik, ovaj spominje se kao kandidat za Ustavni sud. Evo, to je hrvatski medijski prostor danas. Dakle, da smo imali ilustraciju, za koju još uvijek mislim da nije kasno, a to najbolje pokazuje makedonski primjer. Dakle, lustracija nije nikakav lov na vještice, lustracija nije skupa, lustracija ne mora biti arbitrarna ako je jasan zakon i nadgledanje. Recimo, oni su u Makedoniji vrlo brzo otkrili da jedan od dušnika
UDBA je bio Vladimir Milčin, kazališni redatelj i dugogodišnji predsjednik Soroševog otvorenog društva za Makedoniju. On, dakle, koji im soli pamet o demokraciji, je uništavao ljudske živote kao cinkaroš UDBA svojih kolega. Dakle, očito da je ta lustracija potrebna i da bi nam bila korisna, uzevši paralelu s Makedonijom, prije svega da se oslobodimo tog poklopca moralnih kreditora koji stalno visi nad nama. Moglo bi se govoriti o Fakultetu političkih znanosti, pa i o Filozofskom fakultetu, o tome je li 90. bilo potrebno provesti barem reviziju doktorata, da vidimo na čemu su ti ljudi doktorirali, čime su se bavili, kako su stjecali titule, što su radili. Budući da je vrijeme kraju, bit će još unutar diskusije prostora da se na ove stvari vratimo. Što činiti? Prvo, ne smije se pristati na pseudokomunikaciju. Ovo što je napravila predsjednica vrlo naivno, pa je otišla tamo na ovu sa Čekuša. Dakle, gdje god ima minimalan prostor za komunikaciju, potrebno je učiniti sve da se ona ostvari. A tamo gdje je očito da ga nema, na pseudokomunikaciju ne treba pristati. Dakle, gdje se ne može govoriti, da malo parafraziram Wittgensteina, tamo treba šutjeti. Ne razgovara s kim ne želi razgovarati. Druga stvar je, ako se i otvara prostor komunikacije, ne pristajati više na to da je netko ravnopravniji u toj komunikaciji, da je netko manje ravnopravan. Da neko dolazi sa nekim moralnim kapitalom doslovnih ili ideoloških djedova, pradjedova ili što on to učitao, a da ste vi donji u tom procesu komunikacije. Na to se više ne smije pristajati. A za razbijanje ove opne, budući da smo dosegli karikaturalne razmjere, evo naveo sam neke primjere, možemo kasnije o drugima, moje iskustvo bilo da jako puno u razbijanju te opne pomaže ironija, parodija, karikatura, dakle učiniti ih smiješnim. Učiniti smiješnim ove, ja ih nazivam medijski ili komunikacijski teroristi, oni dakle unutar komunikacije ne nude nikav sadržaj niti snagu argumenata, nego idu isključivo na eliminiranje ovoga drugog iz procesa komunikacije. Ili dehumaniziranjem, ili obezvređivanjem na neki drugi način. Vrijeme je neumitno, evo tu ću sada završiti, pa ako bude nekih pitanja možemo kasnije. Hvala. Ovo opet radi. Zahvaljujem evo svim izlagačima i pozivam ih da sada dođu ovdje i imat ćemo prilike postaviti im pitanja, kao i možda ako oni budu međusobno razvili diskusiju. Radi. Hvala lijepa. Evo, nekoliko pitanja već je bilo postavljeno i tijekom izlaganja. Kada se budete javljali za vaše pitanje, molim vas, pričekajte dok vam kolega donese mikrofon. Važno je govoriti na mikrofon kako bi nas mogli čuti oni koji su u dvorani 5 i koji nas prate preko interneta. Možda možemo ovu diskusiju započeti s pitanjem koje je gospodin Bilić postavio gospodinu Čuriću. Ja ću vam dati evo mikrofon. Možda kolega Šola radi za Europa Press Holding, pa mu je malo nezgodno odgovarati na ovo pitanje. Pa ne, ja sam postavio ovo pitanje oko gospodinu Hanžekoviću, jer mi je malo čudno da se o tako o bitnoj osobi ne piše ništa u hrvatskim medijima, a kada ide malo u povijest, onda znam da se pisalo o bolesti predsjednika Tuđmana, o bolesti ministra obrane Gojka Šuška, i još nekim drugim bolestima, recimo u istom tom Jutarnjem listu se vrlo često i zapravo dosta opširno pisalo o bolesti našeg umjetnika Arsena Dedića,
Pa evo, možda ja bih išao dalje sa ovim pitanjem profesoru Skoki i profesoru Labašu, kao profesori na novinarskih predmeta. Smatrate li da o tome treba pisati ili zbog nekih etičkih razloga ipak to treba preskočiti? Ja mislim da ne treba o tome pisati. Dakle, ja tako barem podučavam svoje studente. Ne radim za EPH, ja predajem, dakle, i bavim se nečim drugim, bavim se novinarskom etikom. Svi vi govorite najčešće u medijima i drugde u javnosti da novinarske etike nema. Ja mislim da mediji nisu trebali pisati o detaljno o bolesti predsjednika Tuđmana, niti o bolesti pokojnog ministra obrane Gojka Šuška. Jednako tako ne trebaju pisati niti o detaljima bolesti gospodina Hanžekovića, jer smo svi dužni u javnom prostoru i prema etičkom kodeksu hrvatskih novinara i prema zakonima i prema, ako hoćete to tako, jer ste vi ovdje na katoličkom sveučilištu, ali ja vam se nikako ne dodvoravam, to govorim i u drugim sredinama, dužni ste u javnom prostoru poštivati dostojanstvo svakoga čovjeka. Svako isticanje privatnih činjenica u javnosti nije moralno i nije etično. Dakle, može se napisati da je čovjek bolestan, ne treba mu se otići u bolnicu, ne treba ga se fotografirati i ne treba se od liječnika tražiti njegova detaljna dijagnoza u kojoj će biti onda objavljeno i opisano od čega on doista boluje i onda dodati možda zadnju rečenicu, jer imamo i regulatora koji bi trebao na to reagirati, dakle našu agenciju i vijeće za elektroničke medije i neke druge regulatore koji bi se onda trebali na to osvrnuti. Dakle, posebno ne treba likovati na time da je izuzetno bogat čovjek, kralj ovrha u Hrvatskoj, konačno eto njegov život ide kraju, a bili smo na rubu toga da se i to u medijima objavi. Ja bih samo dodao da ni osnovnu informaciju u velikim mainstream medijima nemamo o tome. Dakle, nije riječ o tome da treba kopati, da treba lešinariti, nego mi o tome nemamo ni osnovnu informaciju u najvažnijim hrvatskim medijima. Pa ponajprije mislim da ne možemo uspoređivati. Ja ponajprije mislim da ne možemo uspoređivati bolest predsjednika Republike i bolest Marijana Hanžekovića. Činjenica da je predsjednik Republike, u ovom slučaju pokojni Franjo Tuđman ili neko političara, dakle koji je biran od naroda na izborima, bolestan, to mora biti javno dostupna činjenica. Evo, imamo na zadnje primjer u Njemačkoj, bivši ministar vanjskih poslova gospodin Westerwelle, on je nažalost i umro, veliki prijatelj Hrvatske, to moram naglasiti, je rekao, ja sam bolestan, imam leukemiju i ja odlazim. On je to rekao javno i to se u nekoj, i to je uzanca, običaj zemalja malo veće demokratske razine i jednostavno je to dio demokratske uljudbe. Dakle, on je rekao da je bolestan, rekao mu je što mu je i rekao je stalo i to je sasvim dovoljno. Bolest Marijana Hanžekovića, primjerice mene, kao novinarku i kao konzumenticu medija, uopće ne zanima. Ne znam po čemu je Marijan Hanžeković važan. Stvarno ne razumijem. Dakle, uspoređivati Hanžekovića i koji je, evo rekao je profesor Labaš, pod navodnike kralju ovrha, koji je odvjetnik i koji je vlasnik jedne novine, odnosno medijske kuće, činjenica o njegovoj bolesti ne može biti istovjetna u nekom javnom rekursu činjenici o bolesti predsjednika Republike ili bilo koga koji ide na izbore i koji je biran izravno od građana Republike Hrvatske. Tako da ne razumijem uopće zbog čega bi trebalo pisati elaborate o bolesti gospodina Hanžekovića. I prvo me zanima koga to uopće zanima, što je njemu. Stvarno ne znam. Možda je pitanje bilo shvaćeno namjerno drugačije. Ovo nije sporno što je Danijel Labač rekao. Pitanje je zašto se ne smije pisati o poslovima vlasnika medija Marijana Hanžekovića i vlasnika Večernjeg lista. To je pitanje. Izvolite, kolega Čur. Evo, dajte ovako, kratko. Ja sam bio danas više od sat vremena u posjeti u jednoj klinici, zajedno sam u sobi s Marijanom Hanžekovićem. Radim u EPH, naravno, honorarno, profesor sam na fakultetu, kao i kolege.
Vidio sam njegovu bolest, kolega Čurić, mogu vas detaljno izvijestiti o svim rezovima ako želite. Što se tiče ovrha, ja nemam potrebe braniti Marijana Hanžekovića, ko što nisam imao potrebe braniti velečasnog Tolja dok sam bio u Štiri i svaka druga kolumna mi nije izašla. Pa sam na kraju otišao u mračni sedam dnevno, zato što nisu htjeli pustiti, jedino koji sam mogao pustiti kolumnu Josipoviću i njegovom dilanju dokumenata koji su HDZ-ovci priču loše potrošili, ali ne znaju šta je hrestomatija. Morao sam oći u mračni sedam dnevno, toliko u hrvatskom prostoru. Što se tiče Marijana Hanžekovića, imam potrebe nešto reći. Prvo, ko se ovdje bavi pravom, on se zove kralj ovrha. Vi shvatite ovo kao apologiju čovjeka koji ima honorar kod njega, mene to boli briga kako će ko shvatiti. Ali je činjenica da ne radi u Hrvatskoj samo Marijan Hanžeković ovrhe. Gotovo svi odvjetnici, to je dio odvjetničkog posla, rade ovrhe. Govoriti o dimenzijama, ja vam sada mogu reći strukturu prihoda odvjetničkog ureda Marijana Hanžekovića. Mogu i to reći, ali znam da ovrhe nisu taj dio koji bi činio bitan dio njegovog navodnog bogatstva. Ja sam o Marijanu Hanžekoviću, prije što sam upoznao, imao veoma loše mišljenje. Dakle, veoma loše mišljenje. Jako loše, lošije od svih vas. Onda sam imao prilike čovjeka kroz bolest jednog drugog prijatelja upoznati i kao izravan čovjek u izravnom razgovoru postaviti mu izravna pitanja koja i vi postavljate. Ja neću ništa drugo reći, neću reći sad otići u drugu krajnost, ali ću reći da on ima jednu veliku manu, a to je ovo što je gospodin Čurić rekao, da se nikada u javnosti ne brani, nego pušta, to je njegov kodeks ili ne znam što to, da nikada nije išao ništa demantirati. Recimo, da li se o njemu piše? Sedam dnevno o kojem sam pisao, u svakom drugom broju donosi članak. Hanžeković kriv za smrt vatrogasaca. Hanžeković ovo ono, Hanžeković ovo, Hanžeković prodaje ovo mono, Hanžeković ovo, svaki drugi broj. Dakle, postoji mediji koji o Hanžekoviću pišu. Pisao je Nacional o njegovim privatnim vezama, o njegovim sklonostima intimnim. Mogu vam dalje pisati. Na Večernjaku vam postoji kod vas u vašim novinama njegova detaljna biografija, masonska. Znači, ko hoće potražiti, može naći dovoljno informacija. Dakle, ovo govorim, zaključit ću, dakle, 2-3 sata nakon posjeta čovjeku koji ima jednu vrstu, ne želim, ili ozbiljne bolesti. I u tom smislu, kao što sam govorio sad o gospodinu Hanžekoviću, u takvoj životnoj situaciji govorio bih o svakom. Pa evo, nadam se da me se krivo ne shvati kao nekog poltrona, bilo čijeg, jeli? Eto, imao sam potrebu to reći. Ja bih samo htio da se i mene krivo ne shvati. Ja nisam ovdje mislio ni na kakvo lešinarenje, nego na jednu osnovnu informaciju. I onda ovdje se postavljaju problem dvostrukih kriterija. Kakav je javni interes bio da Jutarnji list piše o bolesti Arsena Dedića? Ali sad s ovim bi završio. Dobro, evo, izvolite. Hvala lijepa. Ja bih samo kratko proširio ovu raspravu, da se ne vrtimo oko jednog imena i jednog slučaja, a to je da situacija da u našim medijima, barem je tako bilo prije 3 godine, smo radili jednu medijsku analizu, odnosno analizu medijskog izvještavanja na fakultetu sa studentima, zato ne treba biti pretjerano osposobljen. Studenti prve godine mogu utvrditi kako izvještavaju pojedini mediji i 2 godine smo analizirali pisanje jednih dnevnih novina i pokazalo se da postoje ljudi o kojima u te 2 godine nikad ništa nije napisano negativno i postoji druga skupina o kojima nikad ništa nije napisano pozitivno. E sada, moram ispričati jednu anegdotu koju mi ispričao jedan urednik koji je iz Večernjaka prešao Jutarnji nakon promjene vlasništva i kaže na kolegiju da zadatak jednoj uglednoj novinarci da ode na jednu presicu. I ona se vraća nakon presice i pita on i kako je bilo, hoćeš pripremiti članak, kaže ona, ha, gle, imam problem. Kaže, koji? Čovjek je došao iz drugog sustava i sad ne kuži pravila igre. Kaže ona, meni je to izgledalo skroz suvislo. Pa napiši 1/4 stranice. Ma ne, u tom je problem. Mi o njima ne pišemo pozitivno. I onda čovjek bio u šoku, shvatio je zapravo gdje je došao. Tako da smo mi imali iskvaren sustav godinama koji je užasno, užasno teško ispraviti.
Da li ga je Hanžeković ispravio? Nije, nećemo se upuštati u to, ali doslovce naši mediji tako funkcioniraju. Ono što smo govorili malo prije, velika većina, Večernjak radi kvalitativne iskorake, ne zato što pišem za Večernjak, ali to se može vidjeti isto tako nekakvom analizom izvještavanja. Imamo getoizirane medije koji doslovce vrlo teško propuštaju nekoga ko misli drugačije. I mislim da je to naš problem. Govorimo o dijalogu, ali zapravo rijetki su spremni na dijalog. Kako to mislite, kolega, kvalitativne iskorake Večernjaka? Mislite na svaki drugi dan 3 stranice Severine, to ste mislili? Dobro, hvala lijepa, evo i na ovom komentaru. Dat ćemo sada glas i vama, evo imamo pitanje ovdje. Dobar dan, Zoran Grgić, inače evo, zadnjih 12 godina, 3 mandata sam u onom famoznom vijeću za nadzor obavještajnih službi Hrvatskog sabora i na prijedlog političkih zatvorenika. Tako da sam imao priliku upoznati oba dvije strane jednadžbe. I ako mi samo dopustite u sve što je točno rečeno, par ispravaka netočnih navoda. Dakle, u Saboru nije ni komedija, ni satira, nego stand-up komedija. Jer svako ima samo 2 minute, a u 2 minute se ne rješava ništa, a kamoli problem nacije. Drugo, u ovih 12 godina imao sam priliku svjedočiti prvo osobnim hrabrostima ljudi koji su riskirali vlastite karijere i povremeno uspjeli probiti medijsku blokadu i istinito izvještavati. I onoj drugoj većini koji su se konformirali, pognuli glavu u novinarskoj sobi, prešutili, zaobišli, neizvijestili itd. Ovih prvih se uvijek rađe sjećam, jer sam ponekad napišem koji je red na temu nacionalna sigurnost, antiterorizam za Večernji list itd. Iz prve ruke vam mogu reći, najveći teroristi na svijetu nisu bili oni sa Kalašnikom u Charlotte de Beauvu, jer u Kalašnikov stane 30 metaka. Znači, matematički to je 30 ubijenih duša. Najveći teroristi na svijetu su mediji. Ne bih htio sad biti zločast, jer ovdje ima i medija, ali oni uništavaju, ona je substrat dobrote u čovjeku. Kako sam imao priliku upoznati oba dvije strane obavještene zajednice i u komunizmu, evo je sad, mogu vam reći da, točno je, obavještene zajednice svuda u svijetu se bave medijima, zato što mediji imaju utjecaj. Šta je vojska u ratu, to su mediji u miru. Ali znate na kog utječu? Isključivo na one koji nemaju jako moralno sidro. Znači, ko ima svoju moralnu sastavnicu, čvrstu, neovisno ideologiji koje spada, njega jednostavno zaobiđu, jer ne vredi trošiti vrijeme. Znači, uvijek će napast na one koji su slabi. Na bilo što. I zadnje s čime bi završio, ne želim se predugo ulaziti u dubinu, ali evo, ovdje je bilo spomenuto, ali nije etiketirano, pa dozvolite mi etiketirati. Naime, bilo je govora o kulturološkom marksizmu. Oni koji će se baviti medijima, oni koji se bave povijestu, bilo bi zgodno da svojim studentima prenesu kad je nastala ta pojava, kako je definirana. Onaj pojam high moral ground, znači visoko moralna pozicija koja se automatski sama sebi pripisuje, a po drugima se pljuje. Koja je to skupina ljudi, koje obavještene službe su stajale 10. i 20. godina prošlog stoljeća iza toga, koja je to ekipa u New York koja o tome govori, koja je to ekipa danas. Zanimljivo da to ona ista ekipa koja traži 30.000 hektara za GMO hranu u Hrvatskoj, jel? Njihovi nasljednici. I da ne uzimam puno više medija, evo ja bih uputio jedno pitanje svima ovdje vama, da možda mladima objasnite sukob praksisovaca, antipraksisovaca, koje obavještene službe su stajale iza njih tada, ljetna škola marksizma na Korčuli, koja je stala ekipa iza toga, i gdje su sve po genealogiji završili ljudi koji su bili, znači koje od tih praksisovaca ljetne škole marksizma završio kao urednik televizije i tako dalje, kako su 72. došli na poziciju, pa su 90. opet došli na poziciju. I ona druga ekipa koja je stolovala na Filozofskom fakultetu i Fakultetu udbaških nauka, to se danas zove, čini mi se, politologija, i gdje su završili oni. Evo, hvala. Hvala lijepa. Hoćemo li ovo, evo, ako želite kratko, može. Ja mogu kratko u dometu mojih mogućnosti. Dakle, ja nemam taj uvid koje su službe stajale iza koga, ali recimo mogu navesti ono što je prošli tjedan jedna osoba s ljevice, definitivno s lijeve intelektualne scene, ali s kojom se može vrlo kvalitetno komunicirati, a to je gospodin Anton Vujić, što je sam rekao za praksi Korčulansku ljetnu školu. Dakle, oni nisu nikada u bitnome bili ništa protiv sistema, protiv režima, nego u biti oni su bili radikalniji od režima. Oni su tražili više socijalizma. Oni su u ovom promišljanju najčešće osuđivali nešto što su vidjeli kao aberaciju u odnosu na pravi put. Ako pogledamo kako su oni završili od Mihajla Markovića i nekih koji su bili, dakle, ideolozi velikosrpskog imperializma,
do nekih u Hrvatskoj koji se kasnije proslavljali izjavama tipa, ne znam, jedan slavni o mrtvima sve najbolje, koji u to vrijeme govorio da treba štangom po glavi. Recimo, javno je pisao za Hercegovce koje je nekako poistovećivao valjda sa tom tvrdom antijugoslovenskom, antikomunističkom jezgrom i jednim od sukrivaca za stvaranje Hrvatske države, da su rasno inferiorna srpska i turska kopila. Evo, to vam je manira Milan Kangerga, o njemu je riječ, evo, ja ne sustežem se nikad ni od imena, jer ako je on to javno pisao u svojim kasnim dijelima nastalih u Slobodnoj Hrvatskoj, zašto i ne reći. A učitavalo se da je to sad neka vrhunska svjetska stvar, filozofija. Istina, oni su tu bili doveli nekoliko istaknutih lijevih filozofa. Međutim, teško je sad tu razlučiti zašto su oni dolazili, jer je lijepo besplatno ljetovanje na Korčuli, dobra riba, dobro vino, a koliko su doista bili uvjereni da ti njihovi drugovi iz Titove Jugoslavije sada dubinske marksističke stvari dotad neviđene i nemišljene promišljaju. Ono što je meni zanimljivo osobno je kako se cijela ta klika, pogotovo njihov podmladak 80. godina koji se pripremao preuzeti poziciju elite u toj Jugoslaviji, pa su doživjeli ovaj šok početkom 90. kako se vrlo brzo sa Marksa i Lenjina prebacili na Popera i Soroša. Kako neko koji je bio rigidni komunist, koji je recimo bio svjedok tužiteljstva protiv svojih kolega studenata, sad preko noći otkriva liberalizam, ljudska prava, manjinska prava, feminizam, LBGT, sve ostalo i docira između ostalom i onima koji su bile žrtve njega i njegove klike, docira o ljudskim pravima. Dakle, ta perverzija mi je zanimljiva. I nije sad samo problem da mi govorimo o kulturomarksizmu, o tome u čemu je on pogrešan, u čemu je plitak, u čemu je vulgaran, ako ja volim ih provocirati pa reći da je za mene vulgarni marksizam tautologija. Ali čak je veći problem tko zastupa danas tu vrstu stajališta. Što su radili prije 30 godina ili prije 40, neki su bili aktivni i tada. Evo, to je problem, a onda se opet dolazimo do ključne riječi, a to je lustracija. Hvala lijepa, evo imamo pitanje ovdje iz ovog. Lijepi pozdrav, moje ime je Hrvoje Bišćan, novinar sam na Hrvatskom katoličkom radiju. Vrlo kratko bih htio vratiti možda fokus na osnovnu temu okruglog stola komunikacije i milosrđe i primjer prošlog tjedna naime održan u Rimu skup crkvenih komunikatora iz čitavog svijeta, gdje su svi rekli, vatikanisti koji prate papu Franju, da je zaista jedan primjer komunikatora. Znamo da mu je u fokusu njegovog pontifikata pojam milosrđa. Možda za profesora Labaša ili profesora Šolu, taj slučaj pape Franje u tom medijskom nastupu i sa milosrđem, kako on to povezuje, odnosno može li se od toga nešto naučiti? On je možda specifična figura s obzirom da je rimski prvosvećenik, ali što se može naučiti od njega u nekakvim našim hrvatskim okvirima i kako to primijenite eventualno. Hvala. Sad radi? Da. Pa nekako mislim da je više pitanje možda i namijenjeno baš monsignoru Mikliniću, a ne toliko i meni. Papa Franjo možda djeluje prema onome što je bilo u naslovu zapravo kolege Raspudića. Dakle, on osluškuje druge. Dakle, čuje druge, vidi druge, barem to ja tako doživljavam. Ja gledam streamove ponekad nedjeljom s njegovih molitava Angelusa, Kraljice Neba sada, s onoga što govori, jer nam je sve srećom evo dostupno i na našim računalima. I vjerujem da je tu zapravo njegova snaga. Ono što je nama, Europljanima, sigurno neobično jest što je on otvorio sasvim drukčije komunikacijske kanale, otvorio je nekakve nove teme i drukčije teme koje dolaze iz jedne druge sredine. Ja nisam ekspert za vatikansku diplomaciju, niti za neke baš posebno snažne vatikanske teme, međutim to se jako vidi. On je prije svega latinsko-američki svećenik. Bavi se konkretnim čovjekom, pastoralom, otvoreno govori, čak i koristi, što bi rekli Italijani, možda malo linguaggio grezzo, možda je malo grublji u nekim stvarima, kaže moraš smrditi na ovce.
da bi bio blizu, moraš otići na periferiju, mora se zaprljati, inače nisi pastir i tako. Možda je to nama iz ovih intelektualnih europskih teoloških elita malo neobičan govor, ali on je privukao simpatije cijeloga svijeta. Dakako, da u tim simpatijama cijeloga svijeta ja prepoznajem jedan trik. Trik koji u javnom prostoru, barem ja tako čitam naše, evo čitam tako naše medije, zapravo želi dijeliti dobroga papu od lošega Bozanića. Neka, ispričavam se kardinalu što nisam rekao, kardinala Bozanića. Jel da? Dakle, nekako se tu traži. I vi na radiju i drugdje možete isto nasjesti na taj trik i onda govoriti o nekakvom dobrom poglavaru koji je daleko u Rimu i o lošim pastirima koji žive ovdje među vama, voze skupe automobile, uživaju u povlasticama jer imaju puno državnog novca i sve ostalo. Dakle, ja vjerujem da je tu negdje ta jedna medijska priča, premda ću završiti i neću više govoriti, ja jako simpatiziram ovoga papu jer ga jako dobro razumijem. Razumijem svaku njegovu rečenicu, razumijem njegove geste, znam što mi želi poručiti i ne moram se puno domišljati što mi je na Angelusu htio reći, što mi je htio reći na katehezi srijedom, subotom ili petkom i čini mi se da je baš zbog toga simpatičan i drugim ljudima. Evo Daniel, ja ću samo kratko govorio o triku. Ja se kod pape Franje bojim jednog trika. To se znači ubijanje svetog uz pomoć svetog, odnosno ubijanje Boga uz pomoć samoga Boga. Kada je sve vidljivo, znači kada je sve sveto, a papa je po svojoj funkciji, dakle stolica je sveta stolica, ulazi u gledajući religiju kategoriju svetoga. Znači, teatralizacija i medijalitizacija svetog zapravo zna ukloniti sveto. Mi ne govorimo više o pojmu svetog u svijetu, nego govorimo o papi. Papa je zaklonio mnoge stvari svojom snažnom osobnošću. Dakle, Derrida, premda ga nije možda primjereno citirati, u kontekstu možda je primjerenije nekoga teologa. Tamo gdje postoji, kaže on, izobilje prikazivanja, tamo se ne vidi ništa. Papa je bio najbolje odjeveni muškarac godine, on je bio osoba godine, a da još nije ni napunio pontifikat, bojim se tog trika, znači gdje je izobilje prikazivanja, ne vidi se ništa. Papa Franjo, papa Franjo, papa Franjo, rijetko ko zaboravlja, i tim ću završiti kao satiričar, da je utemeljitelj kršćanstva Isus Krist. Evo sam toliko. Hvala lijepa. Evo, izvolite. Zdravko Keđo, predavač medijskih kolegija na nekim sveučilištima i visokim učilištima. S obzirom da sam ja stari čovjek, ja ću sebe uzeti za pravo pa ću pitati dva pitanja. Jedno je zato što se nalazimo na sveučilištu i slušaju nas kolegice i kolege, a tu ima jako puno mojih kolega koji predaju isto tako medijske kolegije, pa bih ja htio svejedno tko od njih da kaže riječ dvije o tome tko nam te ljude u tom medijskom prostoru obrazuje. Kad sam ja ušao u redakciju prije 40 godina, onda su novinari bili društveno-politički radnici. To je bilo službeno. Može li se danas postati urednik preko noći? Može li se sa 90, 60, 90 dimenzijama postati odmah predstavnik svoje struke? Može li čovjek napisati 10 crta, ispod piše novinar Mate? Kad zalijepite flaster, niste odmah liječnik. Kad promijenite gumicu na pipi, niste odmah vodoinstalater. Može li se u novinarstvu odmah za mjesec dana postati vodoinstalater? Ili, na primjeru, zašto medalje ne vrijede za znanje za pomoćnicu ministra kad će morati neko drugi pisati akte? Može li se biti, ne znam, urednik s koeficijentom, rubrike, svejedno čega, kao diplomirani vodoinstalater, ne znam, na nacionalnoj, komercijalnoj ili nekoj drugoj televiziji i treba li uopće za to obrazovanje. Ja bih više volio, obrazujemo li ih, jer ja to također radim, tko ih obrazuje, kako ih obrazujemo, ima li smisla pitanje, treba li ih uopće obrazovati. I negdje blizu toga zapela mi jedna misao kolegice, pozabaviti se društvenim mrežama. Dakle, na jednom mladom odjelu smo komunikologije,
Naši studenti za vrijeme naših predavanja uglavnom ždrolje u one aparatiće, ako im to uzmete napravili ste problem. Oni nas uvjeravaju da je to jako puno pomoglo u svjetskom komuniciranju. Jako se lako druže, dopisuju, upoznavaju nove ljude, šire misli, ideje. Rekla je kolegica i upozorila s pravom na činjenicu da je ta dobit novih neslučenih mogućnosti komunikacije se svela na to da oni, je li to njihova istina? Da jedino tu istinu mogu izgovoriti ako lažu, krivo se predstavljaju po tuđim imenima. I je li to jedina komunikacija koju je donio informatički svijet? Razvio je do te neslučene mjere za dobrobit svih nas, ali u kojima su oni u stanju komunicirati jedino ako su lažu ili se predstavljaju pod lažnim imenom. Je li ono stvarno što oni govore, oni i misle, a mi nismo omogućili nikakvim drugim komunikacijskim kanalima nego samo ovim lažnim. Ako je to sve tako, žali Bože napretka, iako je to napredak. Kratko, ako je moguće, što znači regulirati društvene mreže? Molim vas, zato što sam ja jedan mandat bio predsjednik regulatornog tijela i ravnatelj Agencije za elektroničke medije, ali to je bilo puno prije Mirjane Rakić, kad to nije bilo slavno, pa mene zato niko ne zna. Ali možete li mi onda u tom smislu reći što znači pozabaviti se time? Hvala lijepa na pitanju, evo, izvolite. Mislim da se to može i treba zakonski regulirati. Ja mislim da bi se čak u Ministarstvu unutarnjih poslova u okviru odjela za cyber kriminal trebao biti netko tko zbog više stvari, uključujući i zločine, pedofilije i tako dalje, ali i klevete i ostalog, prati društvene mreže. Ja mislim da se to može na neki način staviti pod kontrolu. Mi smo donijeli zakon o javnom sramoćenju na društvenim mrežama. Ja nisam nijednom do sada čula da je neko po toj osnovi procesuiran. Mislim, tako da mislim da postoje neki mehanizmi, zakonski mehanizmi, jer danas u svim ovim predavanja nismo spomenuli jednu vrlo bitnu kategoriju koja je temelj nekakve demokracije, to je vladavina prava. Kod nas je često što vrijedi za vola, ne vrijedi za Jupitera i obratno. Pa tako mislim da se i društvene mreže na neki način jednom dobro osmišljenom i čvrstom zakonskom regulativom mogu staviti pod kontrolu. Što se tiče obrazovanja, to vam htio reći, mi dobivamo dosta mladih novinara na televiziju. Ja sam užasnuta puno puta kada dođu ljudi koji su diplomirali ili koji su pred diplomom. Evo vam primjera. Umrla je Ljiljana Molnar-Talajić. I ja slučajno na kolegiju govorim, moramo od HRT-a kupiti 2 minute sirovine, jer ona je naša diva i zaslužuje minutu i pod nekrologa. Ljudi koji su završili fakultet političkih znanosti, mladi ljudi, isto da pred diplomom su pitali, a tko je to? Prije 2 godine, kada smo obilježavali 100 godina od Velikog rata, dakle Prvog svjetskog rata, ja se sjećam kod danas, bilo je ljeto, došla sam iz Brisela, bila sam užasno živčana i montirala sam pregled tjedna i dolazi mi mlada kolegica koja je radila prilog o tome i kaže, Ivana, mogu li vas nešto pitati? Ja sam rekla, izvoli, Lidija. Dajte mi, molim vas, recite, kako se izgovara ime onog nekog principa? Pitam ja nju, Lidija, jesi ti diplomirala? Jesam prije 6 mjeseci. Ja govorim, izgovarati se ko zakošek. Vola kako sam bila, ovo malo ne... Onda sam vidjela da je onako malo bljedo pogleda, rekla sam, ispričavam ti se, Lidija, izgovara se princip. Ali daj mi, molim te, reci, što vas uču na tom fakultetu? Mislim, a druga stvar, kada dođu, ok, nitko im ne, malo tko im tumači da je ovaj posao koji mi radimo vrlo individualan, vrlo kompetitivan. I ako hoćeš u njemu nešto napraviti, da se trebaš stalno obrazovati, da je to posao koji je na televizijskom novinarstvu, koji je iznimno naporno, da ne možeš izaći s televizije i reći klik, e sad je to gotovo. Da moraš 2 do 3 sata svog slobodnog vremena na tjedan potrošiti na dodatno obrazovanje.
da moraš biti u toku, da se moraš baviti sam sa sobom, jer je to jedini ključ uspjeha. Ali to i malo tko govori. I to je činjenica. Tako da jednostavno se vidi i taj pad razine obrazovanja u Hrvatskoj u području društvenih humanističkih znanosti. Da se mene pita, vam to najiskrenije govorim, a vezano uz ovo što se događa na fakultetu, na filozofskom fakultetu. Ja, kad sam to vidjela, prvo sam mislila da je fakat riječ o spajanju, jer tako je pisalo, bila sam jedna putu, pa onda vidim da nije, nego da je riječ o jednoj najnormalnijoj stvari u zemljama čvrstih demokracija, u zemljama tako je, koji drže do svog obrazovnog sustava, to je suradnja. Dakle, zašto studenti sa teologije ne bi studirali još jedan predmet na filozofskom fakultetu ili zašto ne bi katedre surađivale? Katedra za filozofiju. Ja sam studirala u socijalizmu. I naši, ali to vam dar, stari profesori, bez obzira na sve, mi smo učili nadu koja je teološka kategorija, isključivo po Ernstu Blochu, dakle, koji je ateist. Ja sam, ne znam, teologiju nade poznatog njemačkog protestantskog teologa Jürgena Moltmana pročitala tek 94. To je knjiga iz 66. Ali smo imali stare profesore koji su poznavali život i koji su znali, koji su bili pedagozi i koji su znali procijeniti neke stvari. U to doba bi oni skupili nas 4-5 i tiho nam rekli pođite sutra na bogosloviju slušati filozofiju, mi smo vam to dogovorili toga i toga. U to vrijeme baš to i nije bilo zgodno, moglo je svakako završiti. Prema tome, i kad sam vidjela te mlade ljude koji tamo viču o nekoj klerikalizaciji, a da pritom pojma nemaju što je tu uopće klerikalizacija, kad sam vidjela profesore na tom fakultetu, diju, kolokvijalno rečenu briju, otprilike isto na tu temu, pa ja sam se pitala gdje smo mi. Gdje smo mi? Kamo ide Hrvatska? Vjerujte mi da sam ja u poziciji političkog odlučivanja, da sam političarka, ja bi to što se tiče državnog sveučilišta sve spojila u jedno. I bio bi studij društvenih humanističkih znanosti. A ako želiš svoj brand, onda ga radi sveučilište za svoje pare. Pa ga napravi. I u tome je problem. Mislim, moram doista priznat s ovim, ovo sam je Nino posjetio, kad je rekao, ja sam s time preneražena. Najviše sam preneražena sa hrpom tih mladih ljudi. Tko to odgaja? Tko to obrazuje? Znate, onda se otvara jednu temu koja možda nije, a to je vjeronauk u školama. Da vam iskreno kažem, popili su mi se više na vrh glave sa vjeronaukom u školama. Treba li vjeronauk biti u školi? Da, treba. Treba biti još barem 15 do 20 godina. Nakon toga se mogu ugovori u tom dijelu i promijeniti, dokinu ga i možemo ga vratiti u crkvu. A niko ne razumije zašto treba. Zato su kod nas stasale cijele generacije koje nemaju ni minimum religijske i eklaziološke kulture. A danas bez te kulture, osobito u određenim disciplinama, kao što su znanost, obrazovanje, diplomacija, ne možete korespondirati sa suvremenim svijetom. Hvala vam. I to je tako. Eto, evo, to profesor malo Labaš, pričala pa onda, bez veze, ali stvarno. Prije nego što se vratimo temi našeg današnjeg okupljanja, ja ću ipak obraniti ono što se Božo neće usuditi, to je Fakultet političkih znanosti, jer tamo nisam zaposlen, pa nisam u sukobu interesa. Htio bih reći da problem o kojem je govorila Ivana nije problem Fakulteta političkih znanosti, niti Hrvatskih studija, niti Katoličkog sveučilišta, nego problem njezinog vlasnika, koji je zaposlio najlošiju studenticu Fakulteta političkih znanosti, koja nije čula za gospođu pokojnu Talajić, Molna Talajić, koja nije čula za Blocha, koja nije čula za Habermasa i za neke druge, nego je proletjela. Dakle, mi cijelo vrijeme govorimo i upiremo prstom u sustav obrazovanja. Ja sad branim sustav obrazovanja jer sam zaposlen kao nastavnik na sveučilištu. Nismo problem mi. Problem su oni koji po vezama zapošljavaju. Problem je strukovno udruženje i HNIP i HND koji ne žele definirati tko može raditi u struci.
Vi po statutu HND-a i HNIP-a ne morate imati završeno fakultetsko obrazovanje, ne morate se cjeloživotno obrazovati, dovoljno je da vam je urednik napisao da ste objavili 5 tekstova u ovom časopisu, na ovom portalu ili negdje drugdje, vi se nazivate novinarom Matom, koji je spominjao novinara Matom. Eto. Dakle, problem nisi ti koji podučavaš, nisam ja problem, problem je onoga ko treba reći ovo je novinarska profesija i nije svaki liječnik, nije svaki vodoinstalater koji se tako potpisuje. Kao što nije i novinar svako onaj ko nije završio. I zbog čega vam ima tako malo intelektualaca, profesora u tim društvima? Upravo iz tog razloga. Upravo iz tog razloga. Obrazovanje danas nije ništa lošije nego u moje i vaše doba. Ja sam isto studirao prije 25 godina, ne čini mi se da mi radimo danas lošiji posao na fakultetima nego što su to radili naši profesori dok smo mi bili nešto mlađi i zapravo ne bih htio nikako podcjenjivati ove naše sadašnje studente i one koji su se već negdje zaposlili, dakle oni jako puno znaju. Ako radite dobro s njima, ja na temelju vlastitih inicijativa, na temelju vlastitog posla mogu reći da se s mladim ljudima danas čuda mogu raditi. Ono što ste svi zaboravili u redakcijama osim Glasa Koncila, postoji nešto što se zove mentor. Mentor mladim novinarima. Svi vi to preskačete. Dakle, mladi čovjek koji je došao s teorijom, s jako dobrom teorijom i s nešto prakse koliko mu možemo omogućiti u okviru svojih studija, dođe u redakciju, vi biste mu trebali dodijeliti mentora da ga u 4 tjedna nauči trikove novinarskom poslu, kako će što brže, što kvalitetnije, što bolje nešto napraviti. Ja sam imao tu sreću da sam imao mentora kad sam ulazio u medije, da sam imao i govorne vježbe i sve drugo što je trebalo. Oni su, nažalost, zato vrlo često uskraćeni zbog toga što su se mediji komercijalizirali, a javni mediji, Hrvatska radio televizija i radio i televizija, svoje servise, lektore i sve ostale jako malo koriste. Evo, oprostite ako sam bio bezobrazan. Ne, ja vas ne govorim. Evo. Samo već kad ste me ovo riječi, gospodin je naveo pojam ko može biti novinar. Riječ je dakle o mladim novinarima koji kod nas dosta dugo rade samo vijesti. Dakle, pišu vijesti i to je činjenica. Ja sam bila 3 godine, u 3 akademske godine, gostujući predavač na tom fakultetu. I nije to samo pitanje toga da Cura, možda ne znam ko je Liljana Molnar-Talajić ili da ne znam tko je Gavrilo Princip. To je pitanje jednog po meni posve krivo postavljenog sustava. Ja sam bila gost predavač na predmetu istraživačkog novinarstva gdje imate 4 godine, 4. godina, svi su zajedno radio, tisak, televizija i čija je spoznaja na razini da je revolucija sukob proizvodnih snaga i proizvodnih odnosa, od prilike. Dakle, fakultet, sveučilište, ja pritom ne govorim, ja ne znam, ne govorim vama osobno, postoji zato da mlade ljude nauče misliti. I tu je razlika između učenik i student. Učenik uči, a student studira. I posao je predavača i profesora da ih nauče misliti što će oni poslije primijeniti, ne znam, u mediju, vamo, tamo ili u PR-u. Mislim, ja sam ostala užasnuta kad sam vidjela da se PR studira, mislim, šta je to, ali nema veze. Tako da... Hvala lijepa, evo profesor Skoko, pa ćemo čuti još jedno pitanje. Možda. Nadovezat ću se na kolegu Labaša, ne bi se složio sa Ivanom, puno toga je promijenjeno od kako si ti bila tamo i logično se stavlja naglasak veliki na obrazovanje i pitate kakve to ljude šaljete u medije. Jedan od vodećih urednika jednog medija koji dijeli okolo lekcije, kreira hrvatsko javno mijenje, pokušava 5 godina položiti hrvatski jezik i stilistiku, nije položio, još uvijek je na 1. godini, ali on faca. Imamo kolumnista koji su naši studenti na 2. godini, ko njih zapošljava? Kako oni dobivaju prostora? Imamo sjajnih studenata koji su diplomirali kod mene, koji se nisu mogli zaposliti u hrvatskim medijima, danas rade u Briselu, u Europskoj komisiji, u međunarodnoj konkurenciji, na natječaju su dobili posao, u PR. S druge strane, ono o čemu moramo voditi računa, isto tako da su se promijenile i neke društvene okolnosti i općenito očekivanja tih mladih ljudi. Ja sjećam kad sam ja upisivao studij novinarstva, ja sam završio Fakultet političkih znanosti, gospodin Branimir Bilić, niko nas nije indoktrinirao, niko na nas nije utjecao, naučili smo misliti i kasnije smo se usavršavali, ja od Glasa Koncila, HRT-a pa nadalje.
Kad smo radili anketu 94. koju su nam dali zašto upisujemo Fakultet političkih znanosti, sjećam se odgovora, želimo mijenjati društvo, mijenjat ćemo svijet, borimo se za istinu. To su bili neki idealistički pogledi koji nosila našu generaciju. Mi smo ove godine napravili anketu među našim mladim studentima koji su upisali prvu godinu, znate koji su bili prevladavajući odgovori? Želim voditi dnevnik, biti TV zvijezda, dobro zarađivati, imati karijeru. Drugačije su očekivanja. I onda kad vi mlade ljude natjerate da oni čitaju, pišu, to je sasvim drugačije nego u naše doba. Mislim, ima sjajnih ljudi, ali doslovce kroz fakultet i sveučilište možete se provući da ispanete potpuno prosječni, imate zadovoljene ECTS-e bodove, jer to bolonjski sustav dozvoljava, a s druge strane, ako želite koristiti teoriju, praksu i sve ostalo, možete izići kao genijalac. Prema tome, ne bi prebacivao samo odgovornost na sustav ili profesore, to ovisi isto tako od mladih ljudi koliko žele, koliko traže i koliko hoće. I moramo o tome voditi računa. I vraćam se još jedanput na ono što je Daniel spomenuo. Ja mislim struktura, barem prije 3-4 godine, je bila takva među članovima Hrvatskog novinarskog društva. 50% je bilo ljudi sa srednjom stručnom spremom. Ako, ja mislim kad je bila donesena odredba da glavni urednik mora imati ovoga fakultet, to je palo, jel tako? To je palo. Prema tome, u odnosima s javnošću imamo 99% visoko obrazovanih, od toga ima ih 6 ili 7% s doktoratima. Znači, to su ljudi koji općenito se bave komunikacijom kao fenomenom, pa ju primjenjuju u odnosima s javnošću. Međutim, ja se bojim da će se srozati i ta struka ako se ne uvedu kriteriji tko može biti novinar. Zahvaljujući društvenim mrežama, portalima, svatko može biti novinar, svatko može pokrenuti portal. I onda se srozava zapravo struka, jer zapravo oni koji se ne drže kriterija utječu na imidž cjelokupne profesije. I to je problem, što HND nije napravio ništa po tom pitanju u nekakvoj standardizaciji i zaštiti. Hvala lijepa. Evo, imamo još vremena za dva pitanja. Kolega. Sam blizu ga stavite. Zahvaljujem, ja sam Anto Mikić, glavni urednik Hrvatskog katoličkog radija i isto sudjelujem već desetak i više godina u edukaciji budućih novinara na nekoliko visokih učilišta i fakulteta u zadnjih nekoliko mjeseci i ovdje na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Moram priznati da nisam dugo bio u društvu koje je tako loše govorilo o sebi kao večeras, dakle novinari, urednici, kolumnisti i drugi o stanju medijske scene danas u Hrvatskoj. Ja dakako mogu dijeliti dio vašega nezadovoljstva i kritika izrečenih na račun i uređivačkih politika i razine medija koje imamo danas u Hrvatskoj. No, ako bih vas potpuno doslovno shvatio, čini mi se da bih trebao odustati i od svog posla i od svoga zvanja, jer čini mi se da, barem je takav moj dojam kao slušatelja, ja bojim se da takav dojam ne bude i studentima koji ovo gledaju iz susjedne prostorije, da nam spasa nema. Dakle, da je stvar nepovratno izgubljena, odnosno nepovratno popravljena, pokvarena. Evo, doduše moram zahvaliti monsenjoru Mikleniću što je u cijeloj toj sivo-crnoj paleti ipak i moji mediji obojao barem donekle pozitivnim bojama, pa ja evo ne mogu ne zahvaliti i na tomu što je uočio neke pozitivne pokušaje medija iz kojega ja dolazim, odnosno u kojemu sam glavni urednik Hrvatskog katoličkog radija. Hvala lijepo, Ivane. Ako i čak i pristanem na vašu tezu da ćemo teško mijenjati vlasnike, uređivačke politike, medije, smijem ovdje barem donekle načeti temu da li možemo mijenjati publiku i tko sve na tu publiku utječe, tko formira te ljude koji klikaju sadržaje koji nisu na nekoj visokoj razini, koji ako im se prepusti tipkovnica onda na Facebooku ili ispod članaka komentiraju na način kako je kolegica Petrović prepričala, dakle, čitajući evo, najnoviji slučaj jedne neimenovane televizijske urednice. Može li crkva? Ja se sjećam, evo, friško mi je to, ali neko sam vrijeme boravio u arhivima, tadašnji pomoćni zagrebački biskup Franjo Kuharić je još tamo 60. godina, 4., 5.
pisao o potrebi edukacije i potrebi da se medijska kultura uvrsti i u pastoralne planove i u nastojanja crkve. Tad je on doduše više govorio o filmu, tad je film bio aktualniji negoli, i novine negoli Facebook i internet. I vi se isto, kolega Labaš, bavite medijskom edukacijom. Prima li se to što vi radite? Imate li dojam da od toga ima neke koristi? Možemo li, naravno, ukoliko je bolest teška, čini mi se da jest, onda ni lijekovi, odnosno liječenje, neće biti kratko. Pa razmišljam, ukoliko se može prići možda upravo tomu da se obrazuje publika koja će klikati neke druge sadržaje, postavljati neke drugačije standarde svojih očekivanja, pa onda i ove izlike to publika traži, neće tako olako prolaziti. Što tu, monsignore Mikleniću, po vašem mišljenju može učiniti crkva i ukoliko, a znam da na tome radite, možete li nam podijeliti svoja iskustva u radu s mladima, ne kao budućim novinarima, nego kao budućim čitateljima, gledateljima, konzumentima? Evo, hvala lijepo. Hvala lijepa. Evo, prije nego vam dam riječ, samo još da uzmemo jedno pitanje, pa ćete onda najprije odgovoriti vi i evo da čujemo što nam još ima. Šime Pavlović. Jedno pitanje vjerojatno za Ninu, ali vrlo rado i za druge. Dakle, za hrvatsku politiku, ako se čujemo, za hrvatsku politiku bitne su tri stvari. Prvo, da volimo državu i narod. Drugo, da ih znamo braniti. I treće, da iznjedrimo lidera koji će znat nositi te stvari. Od pokojnog predsjednika Tuđmana mi ništa od toga nemamo. Ni u jednoj osobi. Jedni su lideri za Brijune, a drugi su lideri Bog zna za gdje. Molim vas. Mi, poštujući vaše pitanje, mi neke stvari ne možemo odgojiti za 20, 30, 50 godina. Neke stvari moramo slomiti. Lustracija se ne može dogoditi ni obaviti dok se ne otvori proces utvrđivanja žrtava poslije drugog svjetskog rata i žrtava komunističkog vremena. Tko to treba otvoriti? Hrvatska televizija. Hrvatska televizija. Novine. Koje novine? Privatne. Oni to, ako njima nije u interesu, neće to nikad otvoriti. Dakle, mi moramo nužno izaći s tim. Tko u današnjoj vlasti može to iznijeti? Imamo sve koji vole domovinu. Nemamo nikoga koji zna braniti. A pogotovo nemamo nikoga koji je lider. Pa ni Kolinda, koja je draga, prihvatljiva osoba, sve u redu. Toliko nam dobri stvari u medijima, u novinarstvu propada. Molim vas, gdje nađete citate uvodnika monsignora Miklenića? Nigdje. Osim ako vi poneko to upotrijebite. A ti uvodnici su besprijekorna sloboda, besprijekorna duhovnost, i besprijekorno davanje prava svakome kako on hoće. A besprijekorna riječ šta mi trebamo. Ali nemamo šansu. Evo, Nino, molim te, ti i ja smo prijatelji, je li, od EDL. Hvala, hvala lijepa. Da, evo. Hvala. Evo, najprije riječ monsignoru Mikleniću. Evo, bili ste apostrofirani u ovom pitanju, pa možda... Pitanje odgoja... Evo, naroda zapravo je riječ ovdje uopće cijelom narodu, apsolutno je velika prioritetna zadaća crkve. Odgovornost za to apsolutno se mora raspodijeliti na sve članove crkve. Dakle, počevši od hijerarhije, ali isto tako i prenijeti na roditelje koji žele recimo odgojiti svoju djecu. Apsolutno je važno da naša crkva, hvala Bogu, danas ima mogućnosti i pruža, ja bih rekao, bezbroj prekrasnih sadržaja. Evo, imamo jednu izvanrednu bogatu izdavalačku djelatnost, evo i kršćanska sadašnjost, Verbum se tu čak privatno i Teovizija, Glas koncila. Dakle, naše naklade su danas 500, 300, 500 komada. Zašto? Zašto? Zašto to nikoga ne zanima? Recimo, reći još jednu dramatičnost, što mene pogađa, evo kao
i kao svećenika, mali koncil je 1990. godine imao nakladu 90.000. Danas ima 17.000. Nakon što su ušli vjeroučitelji u škole, nakon što je nastala sloboda. A potreba da djeca danas, kad su izvrgnuta drugim lošim utjecajima više nego ikada, je danas daleko veća nego u prijašnje doba. Zato govorim, apsolutno je naša zadaća crkve kompletne, svih, svakoga, i roditelja, i svakog mladog, svakog čovjeka koji je svjestan da mora na sebi raditi. On mora uzeti i crkvenu knjigu, i crkveni tisak, i pogledati crkvene emisije i vjerske sadržaje na internetu. Hvala Bogu, ima toga preobilno. A koliko se koristi? Ja sam svjesno, kad sam izlagao, govorio o našoj ponudi. Vjerujte mi, govorim za Glas Koncila, mislim da to vrijedi i za Katolički radio i za Kanu, apsolutno su naši tekstovi vjerodostojni. Apsolutno su istiniti. Apsolutno su pisani sa profesionalne razine i zapravo mi, vjerujte mi, katolički novinari u ovom času čuvamo dignitet novinarske profesije u Hrvatskoj. Ja sam to duboko uvjeren, to je moja ocjena, možda se ne mora svatko s time složiti. Ali poštivati žanrove, poštivati vrste, da se ne miješa komentar i izvještaj, dakle, da se ne manipulira, da se ne nameće stavove, jedino katolički mediji su u tome čisti. Gdje je komentar, nek bude komentar. Gdje je kolumna, nek bude kolumna, to je osobni stav. Ali vijest, izvještaj mora biti nepristran, toga danas nema. I to je, recimo, jedna tjeskoba koju postajemo je svjesni, ali bitno je, dakle, da pokušamo shvatiti, ja prvi moram na sebi raditi, ja prvi moram razvijati kritičnost, kritičnost prema svemu. Ja sam sretan ako je netko kritičan prema tome što je Glas Koncila napisao. I da ako se on bavi tim i suprotstavlja i pokušava argumentirati, ma to je sjajno. Nije ni naše sveto pismo, ali apsolutno za jedan duhovni rast je potrebno ta konfrontacija, potrebno je dobri izvori, a ja tvrdim crkva ih ima i crkveno propovjedanje su dobri izvori, ali imamo evo isto situaciju da se i u Hrvatskoj sve više vjernici udaljuju od crkve, raste ravnodušnost, ali nije to pitanje sad samo vječnoga spasenja, nego vidimo da je pitanje i opstanka naroda i hoćemo ovoj zemaljskoj dimenziji, jer ako vjernici ne ispune svoje poslanje, tko će ispuniti poslanje? Ako vjernici ne budu pravedni, tko će biti pravedan? Ako vjernici popuštaju korupciji, političkoj vezama, a popuštaju vrlo česti, što možemo očekivati onda od drugih? Zato velika je odgovornost i ja osobno mislim da je smisao i Svjetskog dana društvenih komunikacija, koja crkva je u 50. godinu za redom slavi, upravo to posvjestiti ljudima da se koriste sredstvima koje su tu, da postoji veliko blago koje im je na raspolaganju kako oni hoće, kad oni hoće. I da onda to ulože u svoj napor, bez napora nema ništa. A ko je spreman uložiti taj svoj napor na sebi, onda će biti svjestan da će, na primjer, roditelji pobrinuti se da i njihovo dijete dobije i mali koncil koji je jedini, zapravo ne postoji ništa drugo slično za djecu u Hrvatskoj. A to roditelji ne prepoznaju, nažalost, i mnogi svećenici. Evo, hvala. Profesor Raspudić. Više je tu procesa paralelnih koji su se kod nas upleli da imamo situaciju kakvu imamo. Dakle, najprije razvoj tehnologije je doveo do najprije
širenja, a onda s internetom može se reći i eksplozije medijskog prostora. A svaka inflacija dovodi do devalvacije. Ovo na što se Ivana žala, dobrim dijelom je rezultat toga. Uzmite prije 30 godina koliko ste imali medijskog prostora. Zbrojimo sve. 1,5 televizijski kanal, koliko je bilo radijskih stanica, koliko novina. To je bio medijski prostor. A koliko ga je danas? Svaka i koliko je ljudi studiralo novinarstvo tada i stjecalo neku titulu novinara, evo, a koliko ih je danas? Dakle, ta inflacija, širenje velikog prostora, očito da je dijelom dovela i do devalvacije. To je promijenilo i načine manipulacije. Više nije moguća cenzura u onom strogom smislu, ali je moguće mijenjanje fokusa. Dakle, da vas zatrpaju toliko nevažnim stvarima da ono bitno drvo ne vidite od šume, da se neke stvari prešute, marginaliziraju, puste da se ispušu i tako dalje. Dakle, nemoguće više cenzura u onom starom smislu. To onda naravno dovodi i do nekih novih pitanja. Međutim, specifikum hrvatske situacije je, dakle, što se taj proces eksplozije medijskog prostora i podizanja komunikacijske buke koji se dogodi u cijelom svijetu kod nas poklopio sa ovim posttotalitarnim stanjem, nelustriranim. Pa mi u Hrvatskoj, pitanje je, naši mediji javni, jesu li javni, jesu li naši komercijalni mediji ikada igrali na pravom tržištu? Su mi ikad imali ovdje medijsko tržište, pa da sad konkuriraju ti komercijalni mediji? Ili je ono uvijek bilo politički dirigirano i strukturirano, od dobivanja koncesije do ovih zadnjih primjera predstečajnih nagodbi? Ili evo Mikiću jedan primjer, medij na kojem si pisao kolumnu koji je jedan od rijetkih glasova razuma, tamo T-portal. U Hrvatskoj je T-portal ima jednu ekstremnu lijevo liberalnu poziciju. Ja to nigdje u svijetu nisam vidio. Jer svugdje su portali od velikih telekoma su umjereni. Nit smrde, nit mirišu, jer ti imaš pretplatnike od lijevih do desnih. U Hrvatskoj, ako smo uzmemo referendum kao mjerodavan, 2/3 ljudi je sklonije konzervativnoj opciji. Vrlo vjerojatno i 2/3 pretplatnika T-koma su takvi. Zašto T-kom i što je to radio Mudrinić ili onaj koji je sada poslije njega, zašto taj T-kom ide toliko uz dlaku većini svojih pretplatnika? Zašto je portal T-koma ekstremno lijevo liberalni, a to je kao komercijalni portal? Jer kažemo kao mediji se daju narod ono što on hoće. Da, daju što se tiče ove trivializacije, vulgarnosti i to, ali politički ne daju narodu što hoće. Jer bi onda ako je referendum recimo pokazao tad kao definitivan test da je većina ljudi konzervativna, za očekivati je te portal da im daje konzervativne sadržaje. Da im RTL ili Nova TV daju malo više konzervativnog nego lijevo-liberalnog. Ali to se ne događa. To se ne događa. Dakle, nije istina da tržište, da se medijski sadržaj prilagođava tržištu, nego se ljudi nastoje formirati, više nego informirati. Dakle, spominjao Ivana, ukazala se na pravu stvar, a to je pravni okvir, poštivanje zakona. Dakle, mi moramo otvoriti raspravu sad kad je sjašio Kurta, a Murta kao bi uzjašio nebi. Kako regulirati javni RTV servis? Da nam se više ne događa 50 nijansi crveni ili sutra 50 nijansi plave, svejedno. Kako regulirati komercijalne medije? Da imamo doista fair tržišnu utakmicu, pa će taj medij tražiti obrazovanu, kvalitetnu mladu novinarku ili novinarka, jednostavno da bi bio gledani. I kako konačno razriješiti tu perverziju takozvanih neprofitnih medija koji su bili isključivo profitni, koji su dobivali novac za poticanje pluralizma, a bili su uvijek jednoumni. Dakle, ne možemo mi preko noći promijeniti publiku, ali ono što možemo je pritiskati da se zakonski stvari reguliraju bolje. Dakle, da se bolji zakonski okvir stvori za medijsko tržište u Hrvatskoj. A ono što ko pojedinci možemo, možemo govoriti i pritiskati. Evo, ja u zadnje vrijeme omiljena mi je meziti HDZ. Dečki, šta je sa onom ilustracijom o kojoj ste govorili u predzvornoj kampanji? Ili recimo, evo, postavilo se pitanje u jednom krugu prijatelja, ja čitam intervju Bože Petrova, kaže Božo Petrov, pitaju ga za ilustraciju, kaže, pa znači li to da će ilustrirati oficiri JNA koji su prešli na hrvatsku stranu? Ne, Božo Petrov, neće se ilustrirati. Ilustracija se ne odnosi ni na direktora u komunizmu, ni na običnog člana partije, ni na inženjera, ni na lijevog beka u Dinamu koji je tad igrao. Ilustracija bi se odnosila na ljude koji su bili izravan dio represivnog aparata komunističkog totalitarnog sistema. Da bi se omogućila fair tržišna utakmica i u politici, i u medijima, i u kulturi, i u poduzetništvu i svemu ostalom. Jer su oni bili uvezani, imali su moć, nastavili su je dobrim dijelom kroz službe, oni su kontrolirali procese pretvorbe i privatizacije, oni su
postali medijski mogul i oni su postali moralizatori u društvu. Dakle, o tome je riječ. Ja ne mislim da Božo Petrov ili Mo svjesno muti vodu. Ne, mislim da je to rezultat neznanja. Neznanja. Dakle, trebamo se truditi da stanovništvu objasnimo što je to lustracija. Ali mi smo imali prošlu jesen Ronalda Jana iz Njemačke koji je na čelu ove institucije na kojoj je bio Gauk, sadašnji predsjednik praktično, koja se bavi tom demontažom totalitarnog komunističkog nasljeđa. Večernji ga je doveo, popratio, potpuno medijski prešućen. Dakle, evo, trenutno je to ključna riječ, ponovit ću je opet peti put, večeras bit ću dosadan i bit ću, dok ima medijskog prostora sljedećih mjeseci, lustracija. Hvala lijepa. Evo, možda. Pa ćemo zaključiti ovdje, da. Da. Pitanje rješavanja naše povijesti nije pitanje medija. Dakle, povijest, osobito od Drugog svjetskog rata, poraća, ne mogu rješavati mediji. Mediji zato nisu niti educirani, niti poznaju dovoljno znanstvenih činjenica, niti mogu na krivi način otvarati te teme. Dakle, isključivo i samo, za to je odgovorna politika. Mi imamo jedan dokument koji se zove Međunarodni sporazum o sukcesiji. Međunarodni sporazum o sukcesiji je Hrvatska od zajedničkog nasljeđa bivše države tražila sve, dobila kuće, zgrade, ambasada, umjesto da je tražila ono prvo što je trebala tražiti, a još nije zatražila, a to je naš dio zajedničkog arhiva koji je još uvijek u Beogradu. I to dio koji se odnosi na razdoblje od stvaranja Kraljevine SHS pa do raspada Jugoslavije. U tom smislu, vrlo bitne komponente tamo stoje, koje su bitne za znanstvenu valorizaciju naše povijesti. A to je obavještajni arhiv Kraljevine SHS, obavještajni arhiv Kraljevine Jugoslavije, NDH i potom OZNE, KNOJ-a, UDBA-e i službe državne sigurnosti. Politička volja za to zatražiti u Hrvatskoj još uvijek ne postoji. A to je ključ. I dakle, naša povijest se mora valorizirati znanstveno, moramo znati sve činjenice, a ta valorizacija se mora iseliti iz Sabora, Vlade, Hrvatske biskupske konferencije i preseliti na sveučilište, institut, dati određenom broju ljudi, znanstvenika koji bi bili u tom timu, koji bi to napravili za par godina, otvorili sve te grobove koji se trebaju otvoriti, identificirali, jednostavno vidjeli i zatvorili taj dio naše povijesti. Ali politička volja ne postoji. Lakše je narod jarit ustašama i komunistima i dijelit ga. Eto. Hvala lijepa. Dobro. Hvala lijepa. Evo, ovo nije kraj iz više razloga. Prvi, ja ću spomenuti dva, i to je jedan od razloga. Jedan je taj što smo zaista ovdje otvorili mnogo tema i siguran sam da će biti prilike da nastavimo u ovom ili u nekom drugom sastavu diskusiju opet na našem sveučilištu. A drugi razlog je taj što vas evo poslije pozivam da se nastavimo neformalno družiti, pa će biti evo prilike možda i za nastaviti neformalnu diskusiju u dvorani Marko Marulić koja se nalazi s druge strane ove zgrade, samo hodnikom do kraja uz malu okrepu. Hvala vam lijepa što ste došli i pozdravimo još jednom naše govornike.